Jer danas neki hoće pokazati kad izgubimo bilo kakvu vezu sa realnošću, odnosno kad realni život daje malo nade i smisla Bosni kao državi, onda se uleti u povijest i priča se o povijesnoj bosanskoj državi. To je povijesni prostor hrvatskog naroda. Kao što je bila Slavonija, Lika i tako dalje. Nemam ja nikakvoga. To je jedan zavičajni naziv i ništa više. Nikakva ja razloga nemam nikome podilati. Gde mi kaži kako se Hercegovina ta zvala prije toga i koliko je starija Hercegovina od Bosne u povijesti? Jer danas Bosna... Starija je 200 godina, zvala je se Zahumlja. Ja ovdje nisam došao. Nisi daleko od toga. Okej, ovo je zgodno. Malo više nego 200 godina, ali o čemu se radi? Ja ovo nisam rekao slučajno. Ja sam ovo rekao radi toga što bošnjački nacionalizam kaže Hercegovina kao dio Bosne. Hercegovina je kao politički pojam postojala 30-ak i nešto godina. Ne više. Ali humska zemlja je poznata od 925. od Spljetskog sabora. A Bosna kao zemlja kojom je vladao vladar, ovaj naš šokac odavde Ban Borić, 1154. godine. Kad to dvoje usporedimo, 225 godina. Držim da je ovo iznimno važno. Ne da bi nas dvojica pametovali, nego da Hrvati koji ne znaju, kad pročitaju kako Mustafa Imamović priča Hercegovina kao dio Bosne, Masine Hercegovina ili humska zemlja se spomenula 225 godina prije nego Bosna. To je moj razlog zbog čega pričam to što pričam. Jer nijedan hrvatski političar ni povjesničar nije reagirao kako treba. Ja sam naveo primjer Halila Inalđika, koji važi za jednog od najboljih historičara Osmanskog carstva, znači od osnivanja do posle 20. godina 20. veka kad je ukinuto, i on kaže osnovna ideologija kojom je to carstvo, kako se zove, na kom je to carstvo bilo formirano, bilo je širenje islama sve dok ne osvoji čitav svet. Dakle, zadatak države nije bio da širi tursku nacionalnu ideju, nego da islam osvoji čitav svet. Čitav svet. U tome jeste stvar. A to se zasnivalo na kuranskim surama. A ja mislim surama. Da je to i danas. Isto. Tako je, zato što je to ideja, to je da. Apsolutno ideja, tu nema spora. Prije svega, ja ne navijam ni za jednu naciju, jer nisam pripadnik nijedne nacije. Prvo pitanje je hrvatski džihad, kažete svjetski džihad. Ne, baš hrvatski džihad mora biti, jer ja sam rođen u Hrvatskom, ja sam Hrvat, i onda vodim hrvatski džihad. Ne mogu ja voditi svjetski džihad. Znači, Bog me ovdje stavio, da ovdje živim, da ovdje djelujem. Znači, isto kao što je moj osob, znači, džihad može biti na više razina, znači, to borba sa samim sobom. Znači, može biti i moj, može biti Markov džihad. To bi bilo moj. Vi napišite svoju knjigu, vaš osobni džihad. Ja ću napisati hrvatski džihad. Vi nemate monopol na Hrvatsko, zapamtite to. Nemate monopol na Hrvatsko. Ja sam Hrvat jednako kao i vi. Znači ja mogu napisati hrvatski džihad jednako kao i vi što možete. Zapamtite to. Prije smrti car Teodozije je podijelio vlast sinovima. Starijem Arkadiju dao je istočni dio, a mlađem Honoriju zapadni dio države. Granica razdvajanja bila je ilirička dijeceza, a samo je Panonija ostala u zapadnom dijelu. Ovom podjelom utvrđena je granica koja će s vremenom postati povijesna crta razdvajanja istočnog i zapadnog rimskog carstva. Armenija je najstarija kršćanska država na svijetu. 311. godine, čak dvije godine prije nego što će Konstantin Veliki priznati kršćanstvo kao službenu vjeru Rima. To je Milanski edikt 313. godine. Gradina ilirski, dakle Iliri su bili civilizacija gradina. Zato se gradina, zato to znači utvrda grad, odatle to je ilirska riječ. Ovi naši, ja pitaj ovi Hercegovci, mi Sinjani pivamo rijeru, to isto, to je ilirski. Što ganga znači na ilirskom jeziku? Pjesma, to je na ilirsku znači pjesma. Riječ bura,
sad nema bura, znači na irijskom jak vjetar. Dakle, sve. S druge pak strane, sin, tin, knin, nin, karin, rab, krk, sve su armenske riječi. Jedino narod na svijetu koji ima riječ tamo i niko drugi nema, imaju samo Armenci i Hrvati. I zato sad nabrajam druge. Sava, dakle to je armenska riječ, znači starac. Što znači? Starac. Zašto? Armenska riječ. Zato je valjda stara rijeka ili nešto u tom stilu, morali bi sad se dalje istraživati. Mislim, samo govorim te primjere. Rab znači velik, to vjerojatno ne šume koje imaju car, za ovoga, crneke hrasta. Krk znači tekica, bilježic. I tako dalje, i tako dalje. Nabra. Pa onda prezimena Gojan, Bajan, Krajan. Krajan su armenska prezimena. Prvo, alijanstvo nema nikakve veze sa Bosnom, muftija, u sve poštovanje. Alijanstvo je bilo zahvatilo Sremsku eparhiju. Glavno je bilo u Sirmiju. Ima tragova u Beogradskoj tvrđavi alijanstva. Ali je ubijen u 4. veku. Ali nema tragova u Bosni. Ma naravno da ima, on je preko Srijema došao. Tačno je da je preko Srijema došao. Ali u Bosni je to učenje prihvaćeno. I tu nastaje... Ovo da je čovjek 4. vek, a Srbi su došli u 7. veku. U 7. veku... Riječ je o Iliriku. Bosna je bila sva poharana. Avari su u više naleta, nekada čak i sa Slovenima u društvu. Poharali, opljačkali, popalili sve, ni jedan grad nije ostao. Sve do Solina. Nema tragova ni Gotskog, ni ovog, ni onog, stanovništvo je potpuno bilo romanizovano. I ono je pobeglo u planine. Samo ko je pobegao u planine sa stokom, taj je opstao. To su Vlasi. I, oni su se prozvali Vlasima te kad su došli Srbi. Na naše prostore bogomili dolaze negdje u 10. stoljeću kao dio jednog širokog pokreta koji se rasprostirao tamo od Male Azije preko jugoistočne Europe, Italije, južne Francuske i dijelom srednje Europe. Možemo kazati da je dominantna upotreba bila glagoljice, znači hrvatskoga narodnoga jezika.
U vrijeme zabrana i progona u Primorskoj Hrvatskoj, Posavska Hrvatska bila je onaj teritorij na kojemu se izravna uporaba slavinskog liturgijskog jezika mogla lakše održati jer nije bilo viših crkvenih vlasti koje bi nadzirale i rukovodile provedbom u međuvremenu donesenih novih sinodalnih zaključaka i papinskih zabrana. Dolazimo do sloma hrvatskog narodnog pokreta pogibijom Petra Svačića 1097. godine na Gvozdu, kada istaknutiji članovi bogumilskog pokreta, hrvatskog narodnog pokreta, a sa njima i dio Bogumila i njihovih starješina, zajedno sa dijelom glagoljaškog svećenstva, se povlači prema Bosni, gdje se povlače i oni Bogumili koji su proganjani iz okolnih drugih zemalja, kako od pravoslavne crkve, odnosno od Bizanta, tako i od Rima. Dolaskom u Bosnu, gdje im utočište pruža bosanski ban Kulin, tamo na prijelazu u 13. stoljeće, nastaje crkva bosanska. Zapravo postoje tumačenja da je ona postojala i ranije u Bosni, što drži vodu. Pa evo, u Bosni život crkve bosanske je bio takav da je poprimao jedne karakteristike narodne crkve. Znači, bio je i sastavnim dijelom širokog katarskog pokreta, a bio je, poprimao je karakteristike narodne crkve, koji su stekli veliki ugled, ne samo u narodu među masama pučana, nego i u srodnim katarskim pokretima, kod velmoža i kod kraljeva. Ljudi su ih doživljavali i nazivali milim, dobrim ljudima, zato i naziv bogumili, koji su u duh onoga vremena unosili jedne sfere, nove sfere koje su izlazile iz srca, a to se ne da sakriti. I u okolnostima prijetećeg progonstva, rasta brojnosti katoličkog i pravoslavnog svećenstva i diplomatsko-podrivačkih aktivnosti, bosanski kralj Tvrtko I, negdje u drugoj polovici 14. stoljeća, priznaće prvenstvo crkve bosanske, dopustat će da Katari koji su bili proganjeni iz Europe dođu u Bosnu ili da se ondje uče bogumilstvu ili da ondje potraže zaštite utočišća ukoliko im je bilo potrebno. Ugled i povjerenje koje je uživala crkva bosanska prepoznatljivi su i na diplomatskom području, a o tome svjedoči poglavito dubrovački arhivi koji su bilježili sve u odnosima Dubrovačke republike i Kraljevine Bosne, pa tako isto i bilježili imena kršćana koji su sudjelovali u različitim posredničkim misijama koje su nastale u odnosima, znači, među te dvije države. Tu se naročito istakao, recimo, kršćanin Vlatko Tumurlić, negdje 20. godina 15. stoljeća, koji je čak 20 godina vršio posredničke misije i pro tome bio uvijek cijenjen i zadržao je svoju crkvenu posebnost, koji je imao, i Dubrovčani su imali u njega povjerenja. Glavna optužba protiv Bogumila bila je ta da su manihejski dualisti koji su povezani sa katarskim pokretom. Istina, domaći izvori gotovo nikako ili vrlo, vrlo rijetko spominje takvu optužbu, nego ona proizlazi prije svega iz dopisivanja unutar pravoslavne i katoličke crkve, ili između njih, ili između Vatikana i predstavnika katoličke crkve u Bosni, isto tako parohija u što se tiče pravoslavne crkve. Te optužbe
pogotovo proizlaze iz brojnih papinskih pisama, kojih je bilo nekoliko stotina, a ticale su se vjerskog stanja unutar Bosne. Te optužbe nisu se kreirale temeljem jednog razgovora, dijaloga sa bogumilima, nego na temelju, pa mogu slobodno kazati, inkvizitorskih ispitivanja uhvaćenih kršćana. Bogumilsko učenje i duhovnost mogu se shvatiti kao strasna mistika ili askeza svoje vrste, koja nije odvojena, nego je spojena sa životnom svakodnevnicom. Život prosječnog kršćanina, vjernika, a ovdje govorim o pojavi, ne govorim i ne želim suditi ikoga, jest dezintegriran. Ta dezintegracija života prosječnog kršćanina ogleda se najčešće u pasivnosti u vjeri, u infantibilnosti odraslih vjernika, znači u djetinjoj vjeri odraslih vjernika, u običajnom tradicionalizmu iza kojega najčešće stoji jedna praznina, te u apstraktnoj vjeri u Boga koja nije kompatibilna s praktičnim životom i ponašanjem. Neuspjeh crkve da reintegrira čovjeka kršćanina, da pomiri njegov crkveni i izvancrkveni život, kao što su to pomirili bogumili, znači taj neuspjeh svjedoči o zastoju u njenom poslanju. Preuzetnošću crkve u svijetu i skupa sa svijetom, izgubljena je svojevrsna ludost vjere, kako su imali bogumili, koji je polazim sa bogumilskog stanovišta. Nema ukazivanja na ozbiljnost eschatološke pozadine nevješanja riječi Božje koja nas okružuje u svakodnevnom životu. Produktivnost evangelizacije s neumjernim pozivanjem nekako fluidno, maglovito, opće dobro, učinkovitost zalaganja u odnosima među državama i putem nacionalnih i nadnacionalnih asocijacija, u čemu je službena crkva uvijek ima nekoga svoga predstavnika, znači nije odmaknuta od svijeta, nego je u svijetu, sasvim je upitna. Jedini rezultat drugog Vatikanskog koncila, sa svojim, ako se sjećamo, onda optimizmom, povjerenjem u svijet, u svjetovne institucije, je taj da imamo prisutan proces dehumanizacije ljudi, jedan udar na čovjekovu savjest i na naravni moralni zakon čovjekov, dakle na sve ono što su najviše cijenili upravo bogumili. Šta su bogovili napravili? Beskompromisno su stali na stranu dobra. Na način da su savjest, pitanje savjesti postavljali na prvo mjesto vrednota. I danas rasprava o savjesti čovjeka, znači protiv kojeg danas ide bitka i dehumanizacija ljudi, de facto je bavljenje pitanjima religiozne naravi par excellence. Dakle, islam je izražen kroz pravo, kroz sistem pravnih normi. I ima jedna od važnih pravnih normi koja se zove takijah. U islamu se sve zasniva na Kuranu. Sad smo malo prespominjali Kuran. Dakle, islamsko šerijatsko pravo je apstrahovano iz Kurana i još iz 3-4 izvora, da vas sad ne zamaram, islamskog prava, kad Kuran ne daje odgovor na pitanje koje vernici pred njega postavljaju. Dakle, ovaj institut islamskog šerijatskog prava koji se zove takijah je nastao na osnovu sure broj 16 koja se zove pčela, odnosno na osnovu stiha 106 koji kaže ovako: a onog ko negira Allaha pošto je u njega poverovao, zapeta, osim ako je na to primoran, zapeta, a srce mu ostane čvrsto u veri, njega čeka kazna paklena. Dakle, da li vidite, znači, kad ste primorani da negirate da ste musliman, vi onda morate da negirate Allaha i da lažete, možete da se učlanite u komunističku partiju, možete da zapalite džamiju i možete da ubijete rođenog oca. Zbog toga ćete dobiti rajsku nagradu. Sad,
Dolazi onaj poznati Kutiljerov plan i dolazi Izetbegović i kaže da on to tamo prihvaća. Nakon toga Izetbegović dolazi na jednu sjednicu SDA, objavljen je u Danima sarajevskom časopisu transkript tog razgovora i on kaže ja sam obećao Hrvatima nekakva njihova nacionalna prava i tako dalje, međutim morao sam im obećati jer oni bez toga ne bi izišli na referendum, ali ništa od toga, mi ćemo njih zapravo prevariti. Dakle, to je prevara. I on je to, kako je on to objašnjavao kasnije? Da, jedno je taktika, drugo je strategija. Za razliku od Andrića, koji je to govorio u zapretenoj formi, Njegoš je bio vitez, junak. On kaže, trgovac ti laže sa smijehom, žena laže suze prosipljući, niko krupno ka Turči ne laže. Nego Bakir Izetbegović daje intervju i mrtav hladan kaže kako je oca pokojnog Aliju pitao, u Ženevi je potpisao nekakav sporazum, pitao ga pa što je ti normalan, šta to potpisuješ? On mu je rekao, nema problema, ja sam to potpisao i onako se s tim ne slažem i neću se toga pridržavati. Ali između njega i Tuđmana je bio upravo u toj pritvornosti. Što je on bio čovjek kojim se nije moglo ništa vjerovati. S kojim danas jedno dogovorite, sutra to ne vrijedi. Prekosutra nešto treće opet ne vrijedi. I ovi to nisu mogli jednostavno niti razumjeti. Tuđman čovjek koji je bio, njegovi neprijatelji svašta o njemu govore, ali nikad ne kažu da je bio lažac. Znači čak mu prigovaraju što je govorio sve otvoreno kao nije trebao, pa što je snimao razgovore. Pa snimao je zato da ostane, da ne bude sutra kemijanja, šta je ko rekao. Trgovac ti laže sa smijehom, žena laže suze prosipljući, niko krupno ka Turči ne laže. Crkva Bosanska bila je narodna vjerska organizacija koja je tijekom cijelog srednjeg vijeka bila trn u oku kako istočnom, tako i zapadnom kršćanstvu. Proglašavalo ju se heretičkom, a njene pripadnike različiti su izvori nazivali različitim imenima. Patareni, Bogumili, Manihejci, Katari, Babuni. Oni su pak sami sebe nazivali krstjani i krstjanke. Bosanski su krstjani bili gnostičko-manihejski nasljednici i kao takvi poučavali su da postoje dva principa, princip dobra i princip zla. Dobro biće začetnik je svega nevidljivog i duhovnog, a zlo biće tvorac je vidljivoga i tjelesnoga. Red crkve Bosanske uživao je dobar glas u narodu i povjerenje vladara i velikaša bosanskih, ali tijekom trostoljetnog djelovanja stekao puno neprijatelja. Kako ustroj crkve Bosanske nije bio ni katolički, ni pravoslavni, s vremenom su joj neprijatelji sa svih strana došli glave. Povijest crkve Bosanske ujedno je i povijest srednjovjekovne Bosne, uvijek u središtu i uvijek na rubu suprotstavljenih svjetova. Napetosti između Rimske i Bizantske crkve počele su još na Kalcedonskom saboru 451. godine. Izjednačavanje Rima i Carigrada kao nove prijestolnice carstva, rimski je papa doživio kao ugrožavanje prava na svoje univerzalno vodstvo. Teološke razmirice postale su još veće na Nicejskom i Carigradskom saboru, kada su izbili sukobi zbog štovanja svetih slika i umetanja dodatka u molitvu vjerovanja, kojom se izražavaju temeljne vjerske istine. Zaoštravanju su pridonijeli i politički razlozi, stvaranje zapadnog carstva pod Karlom Velikim, te teritorijalne pretenzije Bizanta u Italiji. Iako su između Rimske i Bizantske crkve postojale dugogodišnje liturgijske, dogmatske i crkveno-političke suprotnosti, nitko nije ni slutio da će izbiti neki veći sukob. Kada je 1052. patrijarh Celularije zatvorio latinsku crkvu u Carigradu zbog upotrebe beskvasnog kruha na Euharistiji, bizantski car Konstantin Monomah pozvao je papinskog legata u Carigrad da se razriješi sukob zbog korištenja azimesa, koji je trajao još od kraja 9. stoljeća. Sukob je kulminirao 16. srpnja 1054. kada je poslanik pape Lava IX. Kardinal Humbert položio na oltar crkve Svete Sofije u Carigradu bulu kojom izopćuje carigradskog patrijarha Mihajla I. Celularija, a patrijarh je na to izopćio papu. Videat Deus et Judicet, uzviknuo je kardinal, iako za tako radikalan čin nije imao papinih ovlasti. Naime, Rim je u tom trenutku ostao bez poglavara zbog Leonove smrti, pa je Humbert vjerojatno sve izveo na svoju ruku. Inače, zbog velikog crkvenog raskola 1054. Carigradska patrijaršija odvojila se od jurisdikcije pape i stvorena je autokefalna pravoslavna crkva. Unatoč višestrukim pokušajima da se crkva ujedini, tek u prosincu 1965. istovremeno su papa Pavao VI. U Rimu i patrijarh Atenagora u Istanbulu ukinuli bačene anateme u želji da ujedine crkvu. No razdijeljenost još postoji.
Hrvati su poslije pada Avara bili zauzeli zemlju od središnje Istre do Skadarskoga jezera, a potom prodrli u Bosnu i svuju zauzeli, pa se proširili na istok do Morave. Tomu se u povratnoj selitbi dio Hrvata uputio preko Gvozda i naseljavao područje od Alpa do Blatnoga jezera, poglavito prostor između Drave i Save, kao i plodne prekosavske ravnice. Južnom svomu dijelu do Cetine dali su Hrvati naziv po staroj domovini. Ta nova bijela Hrvatska postaće koljevkom Hrvatske države. Niže od nje, prema jugoistoku, bijaše zemlja Hrvata Neretvana, na koju se nastavljao Hum, a potom Duklja. Pop Dukljanin sve te zemlje naziva Crvenom Hrvatskom. Hrvati su odmah po dolasku došli u doticaj sa Zapadom i to će biti presudno za njihovu kulturu i buduću povijest. Primili su kršćanstvo iz Rima i najveći dio njih bijaše pokršten do svršetka 8. stoljeća. Srbi primaju kršćanstvo u 9. stoljeću s istoka, iz Bizanta. Bugari napadaju povremeno Rašku, ali pokušavaju provaliti i u hrvatske zemlje, gdje ih s lakoćom odbija snažni hrvatski knez Trpimir. Da je Hrvatska u to doba graničila s Bugarskom, dokazuju i papina pisma kneževima Zdeslavu i Domagoju. Papa naime moli hrvatske knezove da njegove poslanike dadu otpremiti do bugarske granice. Knez, a potom kralj Tomislav, vlada od Učke do Drine i od Drave i Srijema do Jadranskoga mora. Tomislav je sjedinio sve hrvatske zemlje i vlada državom koja ima 1,5 milijuna stanovnika. Na jugoistoku ostaju tako samo dvije moćne vojne sile, Hrvatska i Bugarska. Srpska kneževina privremeno nestaje iz povijesti i postaje dijelom Bugarske države. Petar Gojniković i Časlav Klonimirović. To su dva Srbina koji su prvi prešli u ove hrvatske dijelove, jer oni kad su došli nije bilo podijeljeno na katoličanstvo i pravoslavlje, odnosno, makar te malo i davio, kad su Hrvati došli na ove prostore, a to je jedini izvor je Porfirogenet, zauzeli su Dalmaciju, Panoniju i Ilirik. To je za čovjeka, ma ne vrijedi ti znalac ako nije logičar. Zauzeli Panoniju, Dalmaciju i Ilirik. Ta antička Dalmacija ti je bila malo manja nego bivša Jugoslavija. To je bio ogroman prostor, da ti ne ponavljam odakle išao. A kad su Srbi doselili na ove prostore nakon Hrvata, oni su se doselili u Tesalski Temat, sjeverno od Soluna, u mjesto koje je po njima prozvano Srbište. Ja sam tražio karte i zaključio da je na to mjesto moglo doći 5 do 10 hiljada ljudi. A Hrvati zauzeli, mi smo morali biti 1000 puta brojniji od njih. I sad šta se događa? Srbi, nezadovoljni Tesalskim tematom, njih se polovina želi vratiti u staru domovinu. I vraćaju se i dođu do Beograda i zamole bizantskog konzula da ih, odnosno stratega, pardon, upotrijebim pravi izraz, da zamole ipak cara da bi se oni vratili. Car im dozvoli da se oni vrate i oni se vraćaju prostore Rasa, Raške i tako dalje. Međutim, onda dolaze falsifikati, onda dolaze nelogičnosti kod Porfirogeneta, onda najednom oni naseljavaju Bosnu, Humsku zemlju, Travunju, sve živo. Pa čovječe Bože, ako su stali, ovo seljaku daj, ne treba za ovo doktorirati, ako su stali u Srbište, kako su nakon 2, 3 ili 4 godine mogli naseliti pola Balkana?
Milanovićeva, ali stanimo. Dakle, idem ja malo prelistati njihovu povijest. Pa da mi vidimo to. Dakle, prva sr... Kakav su oni to narod, kakva je to država i kakva im je crkva? I, recimo, moj zaključak je bio sljedeći. Ako hoću ući u povijest nekog naroda i neke države, pa moram vidjeti ko je vladar. Ko je vladar? Prvi srpski vladar, na kog sam ja naišao, koji je vrijedan pažnje, to je bio neki Vlastimir, koji se tukao sa Bugarima. I pazi, i hrvatski i srpski povjesničari kažu da su Bugari, da je Bugarin presjan ili presjam. Hrvati vele da je presjan, a Srbi da je presjam. Ali je to čovjek koji je napao Srbe negdje 840. godine. I sad, onaj ko zna misli, kad pročita da su se 3 godine tukli Srbi i Bugari i da Bugari nisu zabilježili nikakav uspjeh, nego su se nakon velikih gubitaka povratili. A nakon toga Presjamov sin, Boris, koji je poslije bio Mihajlo Boris, ide osvetiti oca i ide opet ratovat sa Srbima i doživljava i on nešto slično. Čak mu starijeg sina Vladimira zarobe. Ali, na, u to vrijeme ti isti Bugari napadaju Hrvate i sa Hrvatima ratuju. Ovo je hrvatskim povjesničarima i političarima da misle. Ratuju sa Hrvatima, sa hrvatskim vladarom, knezom Trpimirom 855. Jedan jedini dan i bili su odbijeni. Šta se istog zaključi? Pa s Hrvatima ratuju jedan dan. Jer su Hrvati narod, država i vojska i bitka se bije jedan dan. A Srbe progone 3 godine po gorama i klancima i tako dalje. Ja sam našao potvrdu u Vladiću. Ma hvataju ih jer ne... Znači, što bi se drugo istog trebalo zaključiti? I što je najgore ili najbolje ili najzanimljivije? U ovoj drugoj vojni zarobljen je bio, dakle, rekoh, zarobljen je bio Borisov stari sin Vladimir i njega su Srbi, u znak dobre volje, vjerojatno želeći smiriti stanje, predali Bugarima u Rasu. Pa svaki polupismen čovjek zna da je Ras, da je Ras srce te prve srpske države. Pa čovječe, Bože, vi Bugarina vratili u Rasu, znači imali ste 3 klanca, 2 gore i 577 šuma, ništa imali niste. Prvi bosanski poznati vladar, to je naš Šokac gore iz Kindrova, nije iz Kindrova, ali tu negdje blizu, kažu Ban Borić. Znači, 1154. do 1164. je vladao, kao ugarski vazal. Bosansko-muslimanski povjesničari pokušavaju okrenuti da je bio vazal Emanuela Komnena, bizantinskog cara, a ne ugarski. A znate zbog čega? Ako je bio ugarski vladar, pošto je u to vrijeme bila hrvatsko-ugarska država, ako je Borić i Bosna bila u vazalnom odnosu sa Ugarskom, onda je vjerovatno dio Hrvatske. Pa je treba na svaki način odsjeći odijeliti od Hrvatske. Dakle, ali što je tu zanimljivo još? Za vrijeme Bana Borića, kad pogledate zemljovid Bosne, nekoga zapravo i nema pod naslovom Ban Borić, nego imate zemljicu Bosnu, to vam je Zeničko-Sarajevsko-Visočki kanton, to je tu. I onda se Bosna polako širi. Nakon Bana Borića dolazi drugi poznati bosanski ban, to je Kulin, koji vlada od 1180. do 1203. Poznat po tome da je papinskom legatu Ivanu de Kazamarisu dao sina kao taoca. Toliko o toj silovitoj, snažnoj bosanskoj državi. Za Kulina Bana ona se širi na način da ide malo prema Drini pa malo prema Sari. Povelja bosanskog Bana Kulina od 29. kolovoza 1189. pisana Arvaticom, jezikom u kojem preteže hrvatski jezik u odnosu na crkvenoslavenski, dokument je kojim se uređuju trgovački odnosi između Dubrovnika i Bosne. Ban Kulin, prvi bosanski vladar hrvatskog podrijetla, s obzirom da mu je otac bio Ban Borić, velikaš iz Slavonije, ovom se poveljom kvalitetno predstavlja.
jasno govori o svoj vlasti kao uređenoj feudalnoj strukturi koja vodi brigu o razvoju trgovačkih odnosa sa susjedima, u ovom slučaju s Dubrovnikom. Pišući dubrovačkom knezu Gervaziju ili Krvašu, kaže: "Ja, ban bosanski Kulin, obećavam tebi, kneži Krvašu, i svim građanima Dubrovčanima, pravim vam prijateljem biti od sada i do vijeka, i pravicu držati sa vama i pravo povjerenje, dokle budem živ. Svi Dubrovčani koji hode kuda ja vladam, trgujući gdje god se žele kretati, gdje god koji hoće, s pravim povjerenjem i pravim srcem, bez ikakve zlobe, a šta mi ko da, svojom voljom kao poklon. Neće im biti od mojih časnika sile, i dokle u mene budu, davat ću im pomoć kao i sebi, koliko se može, bez ikakve zle primisli." I doista, od sigurne trgovine svi su imali koristi, te da počinje trgovački zlatni put rasta Republike Svetog Vlaha, a i u Bosni je Kulinova vladavina zapamćena kao razdoblje blagostanja. Pamti se izreka koja sve govori: za Kulina bana i dobrijeh dana. Nakon Kulina bana, poznati bosanski vladar Matej Ninoslav. Poznat također po tome da je i on sina dao kao vazala papinskoj, odnosno ugarskoj vojsci. Matej Ninoslav je također malo proširio, jer je pored onih 9 križarskih ratova koji su išli dole vraćati ili spašavati Kristov grob, isto tako su Arpadovići po nalogu pape 8 ili 9 križarskih ratova vodili protiv Bosne da bi pokorili bosanske kristijane, ne bogumile, ne patarene, nego kristijane koji su bili kršćani, ali koji su hrvatskome moralu prilagodili malo to kršćanstvo i koji su bilo u tim vjerskim okvirima po meni najmoralniji. Ona na more izlazi tek 1322. godine za vrijeme najmoćnijeg bosanskog vladara, a najmoćniji bosanski vladar nije Tvrtko Kotromanić, nego njegov stric Stjepan II. koji je diplomatskom vještinom, jer je podišao, nakon Arpadovića dolaze Anžuvinci, podišao je Anžuvincima, a te Anžuvince su na hrvatsko-ugarsko prijestolje doveli Hrvati na svoju tragediju, da bi oni gotovo polomili kičmu hrvatskoj državi. Dakle, ban Stjepan Kotromanić II. U roku 4 godine, od 1322. do 1326. širi Bosnu u svakom pogledu. Te Duvno, te Hljevno, te Glamoč, te zapadne strane, te Usora, te Soli, te izlazi na more i uzima od Stona lijevo i desno, uzima dobar komad mora. To danas bošnjačkim nacionalistima dobro dođe da kažu koliko je to Bosna imala svoga mora i kakvo je to bosansko more. Pa uvaženi doktor Ibrahim Bušatlija, raspravljajući s Ninom,
nakon Stjepana, ajde da skratim malo, nakon Stjepana drugoga dolazi Tvrtko koji nije njegov sin, nego je njegov sinovac. Stjepan je bio velik čovjek, on nije ostavio prijestolje svojoj kćeri Jeleni ili Jelisaveti, nego je ostavio sinovcu Tvrtku, za koga kažu da je bio najmoćniji bosanski vladar. Ali zanimljiva stvar, on ima dva naslova. Znači, krenuo je 1353. kao bosanski ban, a 1371. postaje kralj. I to kažu da je dva puta. Različiti su povijesni podaci. Po jednim informacijama da je dobio krunu u Bobovcu, a po drugima da je dobio u Bobovcu, ali da bi imala veću težinu, ponovio je nakon 6 mjeseci u Mileševu. To je danas s druge strane Drine. Zanimljivo da je tom Tvrtku Kotromaniću baba Nemanjička, a majka Šubićka. Ne može, kad si tražio, stražio, to si dobio. Dakle, dva naslova, evo završava, s Tvrtkom završava, sa dva naslova. U prvom naslovu stoji da je on veliki kralj Srbljem, Bosne, Primorja i tako dalje. A drugom, da je kralj Raše, Bosne, Primorja, Dalmacije, Hrvatske i tako dalje. O čemu se radi? Ta velika država, to nije bila bosanska država, nego je to bila Tvrtkova država. Jer on ni jednom u naslov te države nije na prvo mjesto stavio Bosnu, nego pozivajući se na Nemanjiće, što ne znači da ja Bosnu dajem Srbima, dapače. Ona je, kad se uđe u ozbiljnu povijest i povijesne informacije, ona je naseljena bila istim narodom kakvim je naseljena bila Dalmacija, kakvim je naseljena bila Slavonija i ostali dijelovi Hrvatske. Došavši na vlast, uočio se s teškoćama u banjskoj i unutarnjoj politici. Anžovinci su mu oduzeli zapadne dijelove Bosne do rijeke Neretve, a u samoj Bosni od njega se odmetnula skupina velikaša. Nakon što je obuzdao njihovu samovolju, Tvrtko se upustio u rat za teritorijalno proširenje bosanske države. Iskoristio je Rasulo u Srbiji, zauzeo Hum i Travunju. 10 godina poslije u Dalmaciji mu se predala utvrda Klis, zatim Ostrovica, iduće godine i Knin. Tvrtko je tako ujedinio najvažnija strateška središta Dalmacije. Godinu dana prije njegove smrti Tvrtkovu su vlast priznavali Split, Šibenik i Trogir, srednjodalmatinski otoci Brač, Hvar i Korčula, pa se Tvrtko proglasio i kraljem Hrvatske i Dalmacije. Tvrtko je godinama pomagao hrvatski bunt protiv nasilnog cara Sigismunda, koji je pretendirao na hrvatsko-ugarsko prijestolje. Nakon Tvrtkove smrti, bosanski su kraljevi ovisili o bosanskim velikašima, među kojima su najvažniji bili Hrvoje Vukčić-Hrvatinić, Sandalj Hranić-Kosača i Pavao Radinović. Za vrijeme vladavine tog moćnog kralja, Bosna je, zahvaljujući političkoj stabilnosti, doživjela i gospodarski procvat, što dokazuje Tvrtkovo kovanje zlatnoga novca. Zanimljivo je da s Tvrtkom u bosansku heraldiku ulazi zlatni ljiljan, koji se i danas nalazi u grbu Bosne i Hercegovine. Thank you.
Kraj višestoljetnog Bizantskog carstva, nasljednika nekad moćnog Rima, bio je krajnje dramatičan i iznimno krvav. U noći 29. svibnja 1453. deseci tisuća Turaka provalili su kroz razrušene zidine Carigrada. Napadači su preplavili gradske ulice i sasjekli sve branitelje na bedemima. Među njima poginuo je i zadnji bizantski vladar, Konstantin Paleolog. Bizantu je sredinom 15. stoljeća prijetila mračna sudbina. Nekadašnju veliku državu, gospodaricu golemih prostranstava na zapadu i istoku, Turska su osvajanje svela na malu oazu, zapravo na usko područje Carigrada. Car Konstantin uzalud je tražio vojnu pomoć Dženove, Mletaka i rimskoga pape. Dobio je tek nekoliko galija i par stotina vojnika, što je uz 6000 naoružanih Bizantinaca bilo nedovoljno za obranu pred golemom turskom silom. Računa se da je sultan Mehmed II. Za konačni obračun skupio oko 300.000 vjerski fanatiziranih Turaka. I Mehmed i Konstantin bili su ustrajni u svojim namjerama, jedan u osvajanju, a drugi u obrani grada. Bizantinci su se pouzdavali u snažne zidine duge 7 km, koje su tri reda štitile Carigrad. Turski je sultan brzo riješio taj tehnički problem. Unajmio je Mađara Orbana, koji mu je izlio čudovišni top, sposoban izbacivati zrna od pola tone. Branitelji su ipak puna 3 mjeseca odoljevali svim napadima. U međuvremenu su Turci svoju flotu prebacili preko brda u zaljev Zlatnog roga, inače zaštićen neprobojnim željeznim rešetkama. Sada je iz te strane Carigradu zaprijetila opasnost. U zlokobnu sudbinu grada uplelo se i bezumno proročanstvo. Umjesto da pograbe oružje, stotine tisuća Bizantinaca povjerovalo je da će golemi anđeo, zaštitnik grada, svojim plamenim mačem sasvim poraziti neprijatelje. U krvavoj odmazni Turci su pobili 1000 ljudi, a preživjele pretvorili u roblje. Poslije 3 dana ubijanja i pljačke, Mehmed je zapovjedio da se zaustavi divljenje. Carigrad je preimenovao u Istanbul, novu prijestolnicu Osmanlijskog carstva, odakle će turska bujica nezadrživo provaliti u srednju Europu. Usred rijeke Krke, krške ljepotice, nalazi se idilično jezero s malim otokom Visovcem. Tu rajsku oazu ljepote i mira, nakon zamršenih vlasničkih odnosa, dobili su 28. kolovoza 1440. u posjed Franjevci izbjegli pred Turcima iz Bosne. Visovac nije ni približno izgledao kao danas. Bio je malo veća stijena, na kojoj je već prije obitavao pustinjački red, najvjerojatnije Augustinci. O tom vremenu svjedoči kompleksna bunarska kruna iz 14. stoljeća. Današnju veličinu Visovac ima zbog napornog rada Franjevaca, koji su nasipavali obalu i proširili ga. Taj skromni red Franje Asiškoga dijelio je sudbinu naroda o kojem se brinuo na velikom potezu od Muča do Karlobaga. Od druge polovine 16. stoljeća u Franjevačkom samostanu Majke od milosti nalazi se i novicijat. Za Handijskog rata Turci su ga spalili, a iz turskih vremena postoji priča o podrijetlu imena Visovac, da se otok zvao Bijela stijena, a ime Visovac je dobio po fratrima koje su Turci po njoj povješali. S mletačkom vlašću nastupila su mirnija vremena, ali gospodarski teška. U prvoj polovini 18. stoljeća fratri su založili svoju imovinu u zamjenu za kruh, kojim su nahranili svoju pastvu. Otok je živnuo nakon preporodnog govora Mihovila Pavlinovića. U 20. stoljeću, koliko god se Franjevci posvećivali duhovnom, njima se bavila politika. U Drugom svjetskom ratu bili su razdijeljeni između Italije i NDH. Teško im je bilo i poslije rata, kao i u Domovinskom ratu, kad je Visovac bio u okruženju. Gotovo da nema stabla koje nije tad oštećeno. No, ništa nije moglo shrvati hrabri franjevački duh. Ostali su čuvari hrvatskog identiteta na tom području. I danas su čuvari vrijednih stvari u muzeju, starih knjiga teološkog i filozofskog sadržaja, turskih fermana, vrijednih oltara i slika u crkvi Gospe Visovačke. I danas odgajaju svoje mlade nasljednike. Ta republika, za razliku od Dubrovačke, bila je seljačka, dok je Dubrovačka bila aristokratska. Samostalnost Poljica, prostora jugoistočno od Splita, sastavljenog od bezbrojnih malih živopisnih polja oko planine Mosor, potiče još iz 13. stoljeća. Tada je osnovana slobodna seoska općina koja se dugo i uspješno opirala ugarskim kraljevima koji su to područje darovali gradu Splitu. Koristeći se suprotstavljenim interesima i različitim odnosima snaga, Poljička se općina u određenim razdobljima stavljala pod zaštitu Šubića, Bosanskog kraljevstva i Venecije.
Ipak, u svim savezima uspjela je sačuvati autonomiju i samoupravu koja je pismeno regulirana 1440. godine glasovitim poljičkim statutom ili zakonikom. Na čelu poljičke župe, knježje ili republike, bio je veliki knez koji se birao na godinu dana iz redova sitnog plemstva, zvanog Didići, Ugričići ili Vlastela. U vladi, takozvanom poljičkom stolu, bili su uz kneza, vojvoda i 4 prokuratora, odnosno suca. Vlada se birala svake godine na Gracu 23. travnja, na blagdan Svetog Jure. Tijekom turskih osvajanja Poljice su pretrpile pustošenja, ali zahvaljujući srčanosti svojih stanovnika, poput hrabre Mile Gojsalić, ponekad i uznanak osigurale su daljnju autonomiju. Ipak mnoge su povijesne nedaće pogodile taj kraj, pa tako i turska najezda. Kada je 1530. hercegovački sandžak Ahmed Bek s 10.000 vojnika napao Poljice i utaborio se u Podgracu, u mjestu gdje su stanovnici uvijek birali svojega kralja, mlada djevojka Mila Gojsalić učinila je herojski pothvat. Poput biblijske Judite zavela je turskog vojskovođu Ahmed Beka i zapalila barut u njegovu taboru, poginuši zajedno s njim i brojnim turskim časnicima i vojnicima. Isto kao što nije htio živjeti kao rob, iako je na slobodi mogao biti već za Božić. Boj se onog koje je vikao bez golema mrijeti jada, to rekao Ivan Mažuranić u smrti Smailage Čengić. Prema pučkoj predaji bilo je to 27. ožujka 1530. Taj je događaj iznenadio i prestrašio Turke, pa su Poljičani napali preostale vojnike, porazili ih i otjerali. Hrabrost mlade poljičke djevojke postala je temom mnogih znanih i neznanih pjesnika. Mirko Rački naslikao je njezin lik, a Ivan Meštrović izradio kip. Jakov Gotovac skladao je istoimenu operu, a August Šenoa spjevao Rimu. Zborište pusto, nema više vijeća, po kneževom se stolu vije mah, izmijenila se zla i dobra sreća, a slavni barjak sad je pepo, prah. Nu vas da rodu, sveta su Poljica i vas da slavna Mila Gojsalića. Svako ljeto u Poljicima se održava kulturna manifestacija pod nazivom Dani Mile Gojsalić. Ta višednevna priredba zapravo je splet etnografskih, scenskih i glazbenih događaja. Okupljaju se najbolje dalmatinske klape, peče se soparnik, autohtoni gastronomski specijalitet. Priređuju razni programi koji čuvaju spomen na legendarnu poljičku heroinu, ali i druge velikane iz prošlosti toga kraja. Vrhunac toga događanja dodjela je priznanja Mila Gojsalić, osobi zaslužnoj za očuvanje baštine i identiteta. Dolazak francuskih vlasti u Dalmaciju 1805. grubo je dokinuo stoljetni način života. Kad su Poljičani ustankom htjeli vratiti slobodu, Francuzi su zauvijek dokinuli autonomnu poljičku općinu. I dakle, nakon tvrtka kod Romanića dolaze Turci, dolazi Mehmed al-Fatih, zanimljivo, koji 1463. godine pokori Bosnu, iako je Sarajevo palo po Turke 30 godina ranije. Sad pazite jedan zanimljiv detalj. Jer vi hoćete da dokažete da se da Mladiću, muslimani u Bosni nisu potučenjaci, nego su bogumili, prešli muslimansku veru, a da su Srbi ostali Srbija, katolici, katolici. Dobro, to je istorijski fakat. 40.000 porodica, samo jednu rečenicu. 40.000 porodica je dolaskom Mehmeda el-Fatiha kod Jajca u jednom danu primilo islam. I oni su bili pripadnici te bosanskog hristijanstva, koje nije bilo ni katoličko, koje nije bilo a znači, ni pravoslavno. Nisu... Ko se Turči? Onaj koji je imao prije svega interes. Čekaj, da li Vlastela, srpska Vlastela ili Bogumili? Polako, dolaze Turci, govore apsolutno nepoznatim jezikom, donose veru koja je na trećem apsolutno nepoznatom jeziku. Dakle, neko ko ne razume tu veru, ne može ni zavoleti iskreno, je li tako? Dakle, ima interesa. Tek kad su se njihovi sinovi i unuci počeli školovati na elitnim školama u Carigradu, Bagdadu i dalje po islamskom svetu, tek onda su mogli, kad shvate islam, da ga zavole.
Nakon pada Bosanskog kraljevstva, radi obrane Hrvatske i Ugarske, kralj Matija Korvin osnovao je Jajačku banovinu sa središtem u Jajcu. No bez novca i pomoći ona je teško odoljevala Turcima, koji su uskoro zauzeli sav kraj oko Una. Jedino je samo utvrda Jajce s najbližom okolicom ostala slobodna, kao otok u Turskome moru. Kako bi je sačuvali, Hrvati su do Jajca svaki put morali doprijeti silom i tako donijeti potrebnu hranu i oružje za daljnju obranu. Godine 1525. Jajce se ponovno našlo u teškom položaju. Glasnik iz opkoljenog grada na Ugarski je dvor donio tmurne vijesti, no nitko nije htio okušati sablju protiv Osmanlija. Ipak, kada je iznio potresnu priču o zdvojnoj majci koja je u Vrbas bacila dijete samo da ne umre u strašnim mukama, iskusni hrvatski ratnik Krsto Frankopan predložio je kralju da će osobno povesti čete u pomoć Jajcu. Uslijedio je jedan od najsmionijih ratnih pohoda u hrvatskoj povijesti. Samo 4 dana nakon što je prešao Savu, Frankopan se sa 6000 ratnika dolinom Vrbasa 11. lipnja 1525. probio do iznemogle Jajačke oaze. Nakon što je opskrbio grad hranom i streljivom, izazivački se utaborio pred zidinama na očigled nadmoćnije turske sile. No Turci nisu prihvatili bitku, ali su njegov povratak stalno ometali manjim napadima. Junački proboj do Jajca donio je Frankopanu častan naziv branitelja Dalmacije, Hrvatske i Slavonije, ali i zavist ugarskih velikaša. Zbog toga je zakasnio u bitku na Mohačkom polju, a u građanskom ratu što je uslijedio opredijelio se za Ivana Zapolju. Poginuo je 1527. u opsadi Varaždina. Godinu dana poslije i Jajce je palo pred naletom turskih osvajača. Bosna i Hercegovina je hrvatska djedovina i hrvatsko kraljevstvo. I dan danas, ostavštinom posljednje kraljice bosanskog hrvatskog kraljevstva, Katarine Kotromanić, inače supruge Stjepana Tomaša, je ostavila Svetom Ocu. Naime, kada je Bosna šaptom pala, 1463. dakle, od Turaka. I posljednji kralj hrvatske narodne krvi, Stjepan Tomašević, zarobljen pored ključa, a Jajce je bilo stolni grad. Glavna tvrđava je bila Bobovac, koja je branila. Onda će ovaj jedan izdati Bogumile. Moramo znati da u to vrijeme bilo bogumilista, dakle krivovjerja, koji će poslije prijeći na islam, to su ti prijeći na islam. A katoličanski Hrvatski sa kraljem, dakle Bosna i Hercegovina, Hrvatska, jedno prvo kraljestvo, Osmanlije i sultan su znali, jer je to vertikalni ustroj vlasti. Bosna je šaptom pala i ubili su, zato su oni ubili, pogubili ovoga Stjepana Tomaševića i dvoje djece, Sizmunda i Katarinu, su odveli pa se ne zna gdje su, što su ili kako, zašto da nema nasljednika kao takvoga. Katarina uz pomoć Dubrovačke republike uspijeva prijeći u Rim i ona pokušava pronaći to svoje tvoje djece, međutim naravno uspijeva, Turci neće. I ona nju, jer pravu imenovana ima papa, papa ima za kraljicu, ona ostaje bez potomstva i ona zavještava
tu Bosnu i Hercegovinu ovako da Sveti Otac i njegovi nasljednici postupe onako kako trebalo u vremenima kada to za to bude povoljno, drugim riječima rečeno da imenuju novog kralja i kraljicu. I još nešto, ovu priču je i znao Tito. Pa zar misle da je to slučajno se održalo drugo zasjedanje? Avno je baš u Jajcu, kraljevskom hrvatskom gradu. Zašto? Zato jer je nakon sultana, čiji je kralj došao? Odnosno car. Austrijski. Ko je naslijedio austrijskog cara? Srpski kralj. E, pa sad opet dolazi vertikalni ustroj i zato Tito država taj drugo zasjedanje Avnoja i sebe imenuje vertikalni kraljev, ono se proglasava še mašalo. Dobro, u 95. hrvatska vojska je ušla duboko u prostor Bosne i Hercegovine. A dobro, operaciju, ajde već kad smo to ušli do, u operaciji Maestral, koga smo mi, glavni, ko je glavni cilj bilio? Da nakon toliko, nakon 1468. zato su u Jajce ušli samo hrvatske snage, Hrvatskog vijeća obrane, dakle Hrvati Bosne i Hercegovine, hrvatske snage, hrvatske vojske. Nikoga nije bilo blizu, bilo koga da uđe u kraljevski hrvatski grad i zato je Rojs imao zadaću da sašije najveću zastavu i opasana oko tvrđave grada Jajce. Pa nije se tek tako vodilo ovaj hrvatski domovinski rat. Dakle, i to je činjenica po to da mi možemo spoznati, nakon toliko godina Hrvati oslobodili svoj hrvatski kraljevski grad. Nakon takve... I dan danas po tom ostavštini pravo na bosansko kraljevsko prijestolje imao Hrvat, samo je dovoljno za to dvojica, i jedan može biti muško ili žensko, dakle biti kralj i kraljica, i jedan svećenik. Evo, to je to. I čitatelju mi je drago da mi je postao. Ko su zapravo današnji Srbi u Hrvatskoj, ko su općenito Srbi, dakle, i kakve veze vlasti s tim imaju, gdje u povijesti vidite, ima li neko izvorište gdje se može onaj nešto jasnije o tome reći? Dakle, vlasti su nomadski stočari, vrlo pokretljivi, vični u oružju, za razliku od zemljoradnika koji su vezani za zemlju, koji su statični, koji su posve drugačije naravi, jel te, tijekom jednog dugoga razdoblja oblikuje se specifičan mentalitet. Vi i u hrvatskim zemljama u srednjem vijeku, kao i u Srbiji, imate vlahe. U hrvatskim zemljama oni ulaze u katoličku ekumenu, dakle ti potomci predslavenskog stanovništva, a u Srbiji u pravoslavno. Ali se razlikuju kao nomadski stočari od ostalih zemljoradnika i u Hrvatskoj i u tadašnjoj srednjovjekovnoj Srbiji od ostalog stanovništva. Možda najbolji primjer je Dušanov zakonik. Dakle, pravni spomenik, temeljni pravni spomenik srednjovjekovne Srbije iz 14. stoljeća, kada je ona bila na vrhuncu svoje moći, jer je Dušan... Složen preko 200 i nešto članaka, ili tako imao... Tako je, Dušan se proglasio carem ne samo Srba, nego i Grka, i imao je ambiciju zamijeniti Bizantsko carstvo srpskim. I donio je taj zakonik u kojem se Srbi razlikuju od vlaha. Oko toga je bilo naravno u znanosti dosta sporenja, jer je bila vrlo utjecajna ona struja koja je smatrala da je tu riječ o socijalnom statusu. Dakle, i vlasi su zapravo Srbi, ali oni koji se bave stočarstvom. Međutim, kada se pažljivije analizira i Dušanov zakonik i neki drugi propis iz tog vremena koji eksplicitno Srbima zabranjuju da se žene sa vlasima. Pa da, ženitba je bila zabranjena s tim. Jer ako su Srbi jedni i drugi, zašto bi im se zabranila ženitba samo zato što se ovi drugi bave nomadskim stočarstvom? Prema tome radilo se i o različitoj etničkoj pripadnosti. Kada su krenula turska osvajanja u jugoistočnoj Europi, dakle to je kasno 15. i 16. stoljeće, onda Turci dakako osvajaju balkanske zemlje, Grčku, Srbiju, Bugarsku, Bosnu i dolaze na granice tadašnjeg Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, gdje će se njihova plima u konačnici zaustaviti, ali na način da će osvojiti trećinu povijesne Ugarske i da će zauzeti znatan dio hrvatskih krajeva, Slavoniju, današnju kontinentalnu Dalmaciju, Liku i tako dalje. I tu će se zaustaviti, Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo će se slomiti i Hrvati i Mađari će ući u zajednicu s Habsburgovcima
I tako nastaje Habsburška monarhija, kasnije od 19. stoljeća Austro-Ugarska. Takav geostrateški poremećaj je dakako izazvao velike migracijske procese. I iz hrvatskih krajeva je mnogo stanovništva iselilo. Dobar dio današnjih gradišćanskih Hrvata su potomci tih bjegunaca iz ugroženih hrvatskih krajeva u 16. stoljeću, a istovremeno turska su osvajanja pokrenula i migrantski val iz jugoistočne Europe, iz dominantno pravoslavne ekumene, i ti ljudi dolaze što spontano, što organizirano u hrvatske krajeve, gdje ih austrijske vlasti, stvarajući vojnu krajinu kao bedem koji treba zaustaviti plimu turske ekspanzije, prihvaćaju i naseljavaju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Turaka. Ali koriste ih i Turci. Vrlo često, dok je glavnina turske vojske zauzeta primjerice prodorom prema Slavoniji i Ugarskoj, u ostalim hrvatskim krajevima martološke čete sastavljene od vlaških podanika sultana upadaju, pljačkaju, pustoše te krajeve, rastjeruju stanovništvo, stvaraju nemir i nesigurnost i na taj način stvaraju pretpostavke da onda turska vlast kroz neko vrijeme jednostavno dotični prostor opustošen i devastiran pridruži Osmanskom carstvu i formalno. I tu onda među tim doseljenicima dolaze velike skupine koje izvori tijekom 16. i zapravo većim dijelom 17. stoljeća najčešće zovu Vlasima. Ima među njima i Srba iz srednjovjekovne Srbije, jer se oni ponekad u izvorima spominju kao Servi ili Rascijani, dakle Srbi ili Rašani. I jedna od prvih migrantskih skupina koja dolazi u hrvatske zemlje još 1530. godina je upravo ta srpska ili rašanska skupina koja dolazi na Žumberak pod tim imenom, dakle Servi Seurascijani, i Ferdinand, tadašnji kralj, Habsburgovac im daje tamo, naseljuje ih, daje im zemlju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Osmanlija, i sa njihovim naseljavanjem Žumberak, koji je do 16. stoljeća dio Kranjske, danas bismo rekli Slovenije, državnopravno ulazi u hrvatski povijesni prostor. Međutim, to je bila jedna, rekao bih, izolirana skupina u odnosu na veliku masu doseljenika tijekom 17. stoljeća koji dolaze pod vlaškim imenom. A Vlasi, to su najvećim dijelom zapravo, riječ je o predslavenskom stanovništvu, dakle onome iz antičkog rimskog razdoblja, Japodima, ostalim Ilirima, Tračanima i drugima, koji nakon propasti rimskog carstva i nakon velike seobe i dolaska i Srba i Hrvata i drugih ratničkih skupina nisu nestali. Ozbiljna kritička historiografija govori da su, znači, običan narod je živeo snošljivije pod Turcima nego pod svojim srpskim srednjovekovnim velikašima. Čak su i bili i manji nameti. Je to istina? Tako je počelo, naravno, i tome govore i turski kroničari i naši izvori, to je i u Srbiji, u Bosni, to je bila sređena feudalna država koja je gledala da osvoji, da ide dalje. I cenila je narod, za razliku od današnjeg vremena, kad je čovjek višak, kada ima malo radnih mjesta, a mnogo ljudi, čovjek je bio tada dragocenost. Ljude su otimali, grabili, knezovi su imali obavezu da naseljavaju sela. Turci su privlačili raju privilegijama, smanjenjem poreza. I idući prema severu, odnosno severozapadu, oni su recimo davali poseban status, tako da su, da je narod, Srbi su recimo posebno išli za njima. Čak su Srbi dočekali Tursku kao oslobođenje, običan narod, od svojih velikaša. Tako je, da, bilo je, kao što su i recimo i u Španiji dočekali Arape kao oslobođenje od Gota. Kad pogledaš kroz rat, kroz ratove sa Turcima,
Pa Beograd je branio hrvatski ban Matko Ivan Talovac. Pa Beograd je branio Hunjadi. Pa kad ti pogledaš njihove priče o njihovoj junačkoj povijesti, oni su poznati kao najveće turske sluge. Puno značajnija bitka je bila bitka kod arhijepiskop je spomenuo i spomenuo je čovjeka koji je to opisao, to je Ivan Lovrenović. Dakle, Lovrenović opisuje bitku kod Nikoplja 1396. godine koju kršćanska vojska treba dobiti, ali Stefan Lazarević Visoki se uključuje sa 5 ili ne znam ja koliko tisuća srpskih oklopnika i pomaže Turcima dobiti tu bitku. Dalje, pomaže Turcima do Bajazit je bio pred porazom. A oni na turskoj strani. Pa kad pogledaš bitka kod Rovina gdje gine Konstantin Dejanović i Marko Kraljević, ali oni ginu tada kao turski vazali, turski vojnici. Pa kad pogledaš kasnije, bitka kod Varne, pa ponovo bitka, sad svojataju Srbi Skenderbega, on je Srbin. A Skenderbega nisu pustili pomoći Janku Hunjadiju da dobije bitku na Kosovu polju 1440 i neke godine. Ne mogu se točno sjetiti, nisam očekivao da ću ovome pričati. Dakle, u svim turskim uspjesima, i pa još što je posebno zanimljivo, 29.4. pada Carigrad. Uzima ga Mehmed al-Fatih koji je kasnije uzeo i Bosnu. I u turskoj vojsci 1500 srpskih teških oklopnika pomaže Turcima svoj Carigrad. Pa kome oni pričaju, šta oni pričaju? A prvi poraz, pošto ja tamo vjerojatno otići neću, ovo sam ja spremio bio za Vojvodu, i kad bude gledo, neka javno odgovori u Srbiji. I Srpska crkva koju je zapravo još u 1219. godine uspostavio Rastko Nemanjić, poznatiji kao Sveti Sava, iskoristivši privremeni slom Bizantskog carstva, činjenicu da su križari Zapadne Europe osvojili Carigrad i uspostavili Latinsko carstvo na nekoliko desetljeća, a patrijarh se sklonio u Nikeju, on je otišao, on je isposlovao dozvolu da može konstituirati samostalnu pravoslavnu crkvu. Ona doživljava jasno svoj vrhunac onda kada i srednjovjekovna Srbija, kad se Dušan proglašava carom, onda se da kako i to konstituira kao patrijaršija. Kada Srbija pada pod vlast Turaka, onda pravoslavni manastiri zapravo postaju ne samo središte vjere i kulture, nego i središte narodno-političkog rada, u kojem su osmanske vlasti vidjele mogućnost da ga instrumentaliziraju za svoje svrhe. Zašto? Zato što je zapravo ta pravoslavna hijerarhija živjela na području Osmanskog carstva i nije, za razliku od katoličke, priznavala poglavara izvan Osmanskog carstva. I veliki vezir, dakle Mehmed Paša Sokolović, je zaslužan među ostalim da se uspostavila Pećka patrijaršija pod osmanskim nadzorom, da je Makarije Sokolović, njegov brat, postao patrijarh, poglavar te Pećke patrijaršije, koja je sada obuhvatila zapravo cijelo područje jugoistočne Europe pod osmanskom vlašću. Njezino se jurisdikcijsko područje protegnulo do hrvatskih krajeva, do Ugarske, do Budima, sve ondje dokle je Turčin došao sa sabljom, jel te? E, i tu je onda zapravo ta crkva počela djelovati na način da je zapravo kompenzirala srpsku državu. Pećka patrijaršija koja postoji od 1557. do 1766. odigraće u okviru Osmanskog carstva onu ulogu koju bi zapravo trebala odigrati srpska država, ali srpska država ne postoji. Jer carstvo Dušana Silnog i njegovih nasljednika je nestalo pod osmanskim udarcima. Tak daže padoše krepci vitezi i boritelji slavni, i tak da načuše cviliti rodilje i vdovi mnoge. Tim je riječima glagoljaški pop Martinac opisao teške posljedice krvave krbavske bitke, u kojoj 9. rujna 1493. u boju s Turcima poginulo oko 10.000 hrvatskih ratnika. Među njima, ustvrdio je kroničar,
i svijet hrvatskog plemstva. Bio je to vjerojatno najveći gubitak ljudskih života u jednom danu u dugoj hrvatskoj povijesti. U dramatičnim godinama poslije pada Bosne i Hercegovine, osmanlijska je sila opasno ugrožavala Hrvatsku, posebno njezine južne dijelove. Veliki turski odredi palili su i pljačkali na sve strane, odvodeći desetke tisuća ljudi u roblje. U jednom takvom pohodu, bosanski Jakup Paša s velikom je vojskom stigao sve do Drave, a zatim se s golemim plijenom i mnoštvom zarobljenika uputio mimo Zagreba, duž Mrežnice i Korane do frankopanskog grada Modruša. Turci su potpuno uništili to cvatuće mjesto, tada sjedište Krbavske biskupije. Nedaleko Udbine, na Krbavskom polju, turskim se pljačkašima suprotstavio ban Emerik Derenčin s najuglednijim velikašima i vojskom od oko 15.000 ljudi. No od tog broja, ratovanju vještih bilo je samo 3.000 konjanika i 2.000 pješaka. Ostatak su sačinjavali i slabo naoružani seljaci. Hrvate su više resili junaštvo nego stvarna snaga i ratno iskustvo. Pritom je Derenčin kobno pogriješio. Izabrao je uobičajeni viteški boj na otvorenom polju, umjesto da, kako je predlagao knez Ivan Frankopan, iskoristi brojnost pješaka za napad na brdovitom zemljištu. U žestokoj bitki hrvatska je vojska pretrpjela strahovit poraz. Jakup Paša vješto je svoje jače konjaništvo prema potrebi ubacivao u borbu iz šumskih zasjeda. Stari zapisi spominju 10 pa i 13 tisuća mrtvih hrvatskih ratnika, što poginulih, što pogubljenih poslije bitke. Ban Derenčin s mnogim je velikašima zarobljen i odveden u Carigrad. Neunatoč tim gubicima, Hrvatska nije pokleknula. U ljutim se bojevima samo žilavo borila za opstanak. Upravo poslije Krbavske bitke ojačala je svijest o hrvatskoj državi, o čemu svjedoči pojava prvog hrvatskog grba i zastave. I odluka plemstva da 1527. neovisno od Ugarske izabere Habsburge za vladare, dokaz je puna odgovornosti za budućnost hrvatskog kraljevstva. Stogodišnji rat s nadmoćnim Osmanlijama svoju je Hrvatsku do duše na ostatke ostataka, ali joj je donio časni naziv predziđa kršćanstva diljem Europe. Odgovarajući izaslaniku bana Petra Berislavića, skradinskom biskupu Tomi Nigeru, Sveti Otac utješio ga je i rekao kako neće dopustiti da propadne Hrvatska, najjači štit i bedem kršćanstva. Papa Lav X. Osobito je cijenio junačkog bana biskupa Berislavića. Već prije je pozvao kršćanske vladare na križarsku vojnu protiv Turaka i svojom bulom proglasio opće primirje u zavađenoj Europi, koja nije suviše marila za opasnost s istoka. Biskup Niger posjetio je i njemačkog cara Karla V., koji mu je dao nešto novca i preporučio Berislavića za kardinala, jer već uporno 7 godina brani Isusovu vjeru. Molimo što više možemo, pisao je Karlo Berislaviću, da i nadalje braniš stvar kršćansku i da uzdajući se u Boga nikada ne dvojiš. Careva poruka nikad nije stigla junačkom biskupu ratniku. Berislavić je već 1520. poginuo u borbi s Turcima. Sljedećih desetljeća ostalo je po starom. Više je bilo lijepih riječi nego prijeko potrebne pomoći u vojnicima, oružju i novcu. Turci su u svojim ratnim pohodima sveli Hrvatsko kraljevstvo na ostatke ostataka, kako se nazivalo malo slobodno područje od samo 16.000 četvornih kilometara. U 16. stoljeću više od 1 milijun Hrvata odvedeno je u ropstvo, a velikih se broj iselio na zapad. No Hrvatska se ipak održala i vlastitom sabljom zaslužila častan naziv predziđe kršćanstva. Thank you.
Klis, srednjovjekovna tvrđava, smještena na nepristupačnoj litici između Mosora i Kozjaka, koja je zatvarala prilaz iz Bosne u Dalmaciju. Tijekom turskih ratova bio je posljednja utvrda u obrani Dalmacije. Posada Klisa, uglavnom Uskoci, pod zapovjedništvom kapetana Petra Kružića, legendarnog junaka protuturskim ratovima, hrabro su odoljevali napadima turske vojske koja je opsjedala tvrđavu od 1515. Opsade su se ponavljale iz godine u godinu, da bi naposljetku turske snage iz Bosansko-Hercegovačkog Sandžaka postavile tri utvrde ispod Litice i 31. kolovoza 1536. počele veliku opsadu Klisa. Turske su navale bile sve učestalije, pa je u pomoć Klisu pristiglo 3000 njemačkih vojnika i 700 Talijana koje je poslao papa Pavao III. Predvođeni kapetanom Kružićem, kršćanska je vojska osvojila dvije turske utvrde i krenula na treću. U trenutku kad se već nazirala pobjeda, iznenada se pojavio Murad Beg sa svojih 2000 vojnika, te uspaničio papinske i austrijske vojnike i natjerao prema obali. Kružić je zvjestotinjak uskoka pružao žestok otpor deseterostruko brojnijem neprijatelju. U posljednji trenutak zadnji su se branitelji ukrcali na brod koji je pretrpan ljudima i opremom zapeo za pješčano dno. Na blagdan Svetog Grgura, 12. ožujka 1537. neustrašivom ratniku Petru Kružiću, koji je punih 15 godina uspješno branio Klis, turski su u konjanici odrubili glavu i zadržali je kao ratni trofej. Ugledavši odrubljenu glavu svog vođa, bez nade u spas, Klišani su pristali na pogodbu i povukli se u Senj, pa je tvrdi grad sve do 1648. ostao u turskim rukama. Ipak Kružićeva sestra Katarina otkupila je bratovu glavu za 1000 dukata i dala je zakopati u crkvi Gospe Trsatske u kapeli Svetog Petra. Nekad su Zagrebom hodali noć obdije kako bi proglasili uzbunu ako plane požar ili ako se neprijatelj približi gradu. Taj se doista pojavio u krvavom 16. stoljeću, kada su Osmanlije zaprijetili ne samo Zagrebu, nego i samom opstanku Hrvatske. U srpnju 1556. siloviti osvajači zauzeli su Kostajnicu, probivši bojnu granicu na rijeci Uni i tako postali stalna prijetnja gradu pod Medvednicom. Zagreb je za ono doba imao snažnu obranu, 100 njemačkih vojnika, 100 banskih haramija i veći broj konjanika. No ni to ne bi bilo dovoljno za snažni napad Turaka koji su stalno provaljivali preko Kupe, pustošeći čak Turopolje i zagrebačku okolicu. Povijest pamti da je jedan turski odred 13. kolovoza 1556. prešao Savu i prvi put stigao do zagrebačkih bedema. Na sreću, budući ban Petar Erdedi u žestokom je sukobu odbio osmanske osvajače, izgubivši pritom 10 vojnika. Sljedećih desetljeća Osmanlije su osvojili mnoge hrvatske utvrde, pa se slobodni teritorij Hrvatske i uz očajnički otpor branitelja smanjio na njezine ostatke ostataka. Nova i najveća opasnost Zagrebu zaprijetila je početkom 90. godina, kada je ratoborni Hasan Paša, Sulejmanov namjesnik u Bosni, odlučio zauzeti biskupsku tvrđavu Sisak kako bi nastavio pohod prema sjeverozapadu. Dva puta mu to nije uspjelo, zato je u velikom bijesu pustošio po Posavini i Turopolju, spalivši sva sela. Tih dramatičnih dana, pljačka, palež i ubijanje unijeli su u žitelje Zagreba i okolice toliki strah da su mnogi izbjegli u Štajersku i Krajinsku. Okupivši 30.000 vojnika, Hasan Paša je u lipnju 1593. i treći put napao Sisak. Iznemoglim su braniteljima tada u pomoć došli ban Toma Erdedi i austrijski odredi, te na bojnom polju teško porazili turske osvajače. U nabujaloj Kupi život je izgubio i sam Hasan Paša, a s njim i mnogi turski velikaši. Ta je znamenita pobjeda nad Turcima navijestila Zagrebu sigurnije dane. Poslije pada turske Petrinje, osmanska se sila nikad više nije približila gradu i ozbiljnije ga ugrozila. Danas mi gledamo povijesnu Bosnu, od Bihaća pa do Zvornika, i tako i pjevamo. A Bihać pod Turke pao tek 1592. godine. Kad se u Sarajevu na veliko stvara bosanski, muslimanski, islamski sandžakat, u to vrijeme je Bihać glavni grad Hrvatske, u to vrijeme je jedno vrijeme i Bihać hrvatski saborni grad. Toliko...
Nakon 7 dana opsade 19. lipnja 1592. Osmanska vojska pod zapovjedništvom Hasan Paše Predojevića zauzela je jedan od najvažnijih gradova hrvatskog srednjovjekovlja, slobodni kraljevski grad Bihać. Već od prvih ozbiljnijih osmanskih napada, Bihać postaje izrazito važno obrambeno središte, da bi nakon dolaska dinastije Habsburg na ugarsko-hrvatsko prijestolje, Bihaćka kapetanija uz Stariju Senjsku bila osnova obrambenog sustava u Hrvatskoj krajini, a nakon propasti Jajačke banovine i glavno uporište u borbama protiv Osmanlija. Iako je Bihać desetljećima odoljevao osmanskim napadima, nakon velikih gubitaka na unskom prostoru 1570. grad se našao gotovo u obruču, ovisan o povremenom dopremanju oružja, streljiva i namirnica. No unatoč potpunom obruču u kojem su se našle, posade Bihaća odbile su desetak osmanskih napada i opsada. Posljednju opsadu, 5000 osmanskih vojnika, počelo je topničkim napadima s tri strane, da bi nakon višednevne vatrene pripreme počeli postavljati ljestve za juriš na gradske zidine. Iako je grad branila za onodobne prilike velika posada od nekoliko stotina ljudi, kako pomoć nije pristizala, već očito demoralizirano lokalno stanovništvo, poslalo je predstavnike bihačkom kapetanu Jozefu von Lambergu s molbom za predaju grada, na što je on i pristao. Padom Bihaća izgubljeno je jedno od najvažnijih mjesta hrvatskog srednjovjekovlja i otvoren put prema novoj etapi povijesti Bihaća, u kojoj je grad postao središte osmanskog pograničja i bihačkog Sandžaka. Nakon stoljeća i pol neprekidnog osvajanja hrvatskih krajeva, osmanska vojna sila napokon je zaustavljena 22. lipnja 1593. u bici kod Siska. Poslije pada Sigeta, Turci 30 godina nisu osvojili nova područja, stoga je novi sultan Murad II. Naredio da se ujedine svi bosanski begovi te udare na Sisačku utvrdu, a potom krenu i na Zagreb. Pripremajući se za napad, Turci su izgradili i novu utvrdu na utoku rijeke Petrinčice u Kupu, Jeni Hisar, današnju Petrinju. Konačno, 1593. nakon dvije neuspjele opsade Sisačke utvrde, koju je prije pola stoljeća na utoku Kupe u Savu dao izgraditi zagrebački biskup Nikola Olah, bosanski paša Hasan okupio je oko 30.000 vojnika. Prvo je osvojio Kulu Derenčin, a potom, pričekavši teške topove, utaborio se 14. lipnja u blizini Siska. Počeli su siloviti topnički napadi koji su pomalo rušili istočni zid. Zapovjednik utvrde Kaštelan Mikac poglasonoš je zatražio pomoć hrvatskog bana Tome Erdedija. Konačno 22. lipnja ban osobno dovodi na bojno polje na brzinu skupljenu vojsku od oko 5000 vojnika. Suprotstavilo im se 15000 Hasan Pašinih Turaka. Iako brojčano slabije, kršćanske snage iskoristile su vatrenu nadmoć i uspjele potpuno poraziti neprijatelja. Sabivši ih na uski prostor te zatvorivši pristup mostu preko Kupe, natjerale su ih u Kupu i Savu. U tom trenutku izlaze vojnici iz Sisačke utvrde i razbijaju turski logor. 2/3 turske vojske podlegle su ranama ili se utopile u nabujaloj Kupi, a među njima i sam Hasan Paša s mnogim turskim velikašima. Već od prije oslabljena stalnim ratovima i unutrašnjim problemima, nakon poraza kod Siska, turska se vojska više nije oporavila. Njezina osvajanja su zaustavljena, a uskoro je pred kršćanskom protunavalom počelo i njezino postupno povlačenje iz hrvatskih krajeva. Idemo dalje. 22.6. kad ove naše partizanske sprdačine, ove jugoslavensko-komunističke partizanske slave tamo one budalaštine po Brezovici, taj datum je iznimno značajan. Tako je, 1593. godine, tog 22.6. Turci su doživjeli prvi i najteži ozbiljan poraz od kršćanske Europe, a Sisak je, koliko znam, nije ni u Mađarskoj, ni u Austriji, nego je Sisak u Hrvatskoj, iako je bilo i njemačkih vojnika. Međutim, što se je dogodilo? To je Bog odlučio. Kao što je Bog odlučio Krmansku bitku da Hrvati 100 godina ranije izgube, jer da smo bili vođeni kako treba, mi ne bismo tu bitku izgubili. Isto je tako Bog odlučio da jedno 30.000 turskih vojnika, za kojima ti ja žalim jer tu pola bilo poturčenih Hrvata, da žestoko stradaju zbog neumješnosti i bahatosti Hasan Paše Predojevića. 3, 4, 5, najviše 6.000 kršćanskih vojnika, gdje je bilo više od polovine Hrvata, su ih potukli do nogu. Da ne nabrajam koje strane, to je tako, braći, Srbima, neka prelistaju, pregledaju svoje povjesničare, pa će vidjeti je li to tako, jer mi je dosta da se ta sprdnja
Da se ta srpska sprdnja sprda s jednim narodom od koga mogu samo učiti i ništa drugo. A što se tiče njihove crkve, to je sačuvaj Bože. Tijekom 16. stoljeća moćna turska mornarica ozbiljno je ugrožavala cijelo Sredozemlje. Udruženi s alžirskim gusarima, Turci su osvajali otok za otokom, sve dok plovidba Sredozemljem nije bila potpuno ugrožena. U okolnostima opće osmanske ofenzive, Papa Pio V. obnovio je Kršćanski savez, Svetu ligu, u čiji sastav su ušle flote Venecije, Španjolske, Papinske države i nekih talijanskih gradova. Za slavu Republike Svetog Marka borile su se i galije svih dalmatinskih gradova, od Istre do Boke Kotorske. Saveznici su pod zapovjedništvom španjolskog princa Don Juana Austrijskog skupili 209 ratnih galija i 34 manja broda s posadom od 50.000 mornara i 30.000 vojnika. Nasuprot njima turska je flota pod Alipašinim zapovjedništvom brojala 260 brodova s 54.000 mornara i 34.000 vojnika. Ujutro 7. listopada 1571. dvije sile sudarile su se u vodama Lepanta na ulazu u Korinski zaljev. Borba je počela na lijevom krilu, gdje je Don Juan žestokom topovskom paljbom suzbio neprijatelja. Borba se zatim prenijela u središte kršćanskog rasporeda. U bezbranim okršajima galije su se sudarale, a vojnici su skakali s broda na brod i nastavljali borbu na palubama. U jednom od tih juriša poginuo je i vrhovni turski zapovjednik Ali Paša. Posljednja velika bitka brodova na Vesla završila je velikom pobjedom Svete lige. Turci su izgubili 200 galija i 30.000 ljudi, a kršćani svega 15 brodova i 10.000 ljudi. Među njima su stradale i Trogirska galija žena i Sveti Tripun iz Kotora. Iako je poslije Lepanskog poraza slomljena prevlast turske mornarice, Osmansko je carstvo svoju hegemoniju na Sredozemlju zadržalo sve do 17. stoljeća. Vidite, bosanski jezik vi imate još u početkom 17. vijeka. Hevajus Kufi piše Bosnavi, bosansko-turski riječnik. Osman je tiskan tek u 19. stoljeću, a kao mogući razlog najčešće se navodi bojazan Republike od mogućih posljedica zbog sadržaja. Slavenski osjećaj Gundulića vodi kroz cijeli ep, a smatra da jedino Poljaci i Hrvati imaju gospodu njihova jezika. Već 1621. Ivan Gundulić je obećao prevesti, prepjevati Jeruzalem slobođen i posvetiti ga poljskome kralju. Smatrao je da su Poljaci, kao katolički Slaveni, koji imaju svoju državu, predodređeni za konačan obračun s Turcima. Neposredno nakon toga, još iste godine s jeseni, kao objava s neba, pala je vijest da je kod Hoćima poražena turska vojska. Poraz turske vojske, a zatim pobuna Janjičara u Carigradu, kad je ubijen i car Osman, ukazao se pjesniku kao početak kraja. Sve je to dalo nov poticaj pjesniku da promišlja svijet u kojem se od biblijskoga pada anđela kroz cijelu povijest odvija borba, nepoštedni rat između dobra i zla. I kao na početku povijesti pokretač svega zla i anarhije, pobune i nepravde, mržnje i zločinstva jest oholost. Ah, čijem si se zahvalila tašta ljudska oholasti? Sve što više stereš krila, sve ćeš paka niže pasti. Druga opća tema epa jest promjenljivo sreće ili uopće nestalnost,
tema koja je tako sjajno ispunila poemu Suze, ali se vraća i u Osman. Vjekovite i bez vrhe nije pod suncem krepke stvari, a u visoci je gora vrhe najprije ognjeni trijes udari. Kolo od sreće vrteći se u okoli ne pristaje. Tko bi gori, eto je doli. Ako doli, gori ustaje. Konačno, u svojoj tenziji Osman je pjesnikov projekt literarne razrade teme koju je sam ponudio 1621. Pobjeda dobra nad zlim. Pobjeda kršćanske vojske nad Turcima ukazala se kao metafora oslobođenog Jeruzalema, kao oslobođenog kršćanstva, to jest konačnog pada carstva zla. Jasno se to pjesniku ukazalo kad je doznao da je Osman pao od ruke svojih najelitnih vojnika. Evanđelje kaže, svako kraljevstvo, ako je u sebi nesložno, propada. Kuća na kuću pada. A on je Evanđelju vjerovao. Ali to je bila Gundulićeva misao koja mu se ukazala kao objava. Povijesna istina bila je druga. U Osmanu Ivan Gundulić je preuzeo viteško-romantičarski i idilično-pastoralni dekor. Takav je dekor bio u tradiciji njegova dotadašnjeg rada, kao i poetoloških zahtjeva koje epsko djelo sobom nosi. Ono što je iznad svega Gundulićevo, to je slovinstvo. Slavenski osjećaj koji se kao zlatna nit provlači kroz cijeli ep. Bez obzira da li je to riječ o pastiru Ljubdragu kraj Smedereva ili je to opis kola koje vode pastiri da bi se svidjeli njegovoj kćeri Sunčanici ili je pak to neskrivena simpatija prema Poljacima. Kao i u Vergilijevoj Eneidi, gdje antički junak Enej gleda na slikama u hramu trojanske junake ovjekovječene, tako u Osmanu Alipaša carev Poklisar gleda u kraljevskoj vijećnici bitku kod Hoćima, izvezenu na tapiserijama, ne mogavši se začuditi umijeću majstora. On po svema doživljava prošlost i bitku, gleda i prepoznaje ljude, čuje bubanj i trube. Vječnica je srednja u sebi te i naprave, te i liposti da tko je u njoj, vijek se ne bi nagledao je u milosti. Bogato je narešena, pokrivaju sa svijeh strana svila zlatom ispunjena na razlike slike tkana. Pa čak se oko dotle vara i poznanja svačija gube, da gdi bubanj svaki udara čuješ i gdi trublje trube. Ko bi, slavni vojevoda, toli umjetan među vami, da besjedu i duh poda ovijem mrtvijem prilikami. Ali Paša je ostao zadivljen na tapiserijama koje su zaboravu otrgle prošla zbivanja. Bilo je to možda poticajem da je u 19. stoljeću Gundulićev zemljak, Konavljanin Vlaho Bukovac, toliko puta u svojim slikama ovjekovječio pjesnika Dubrave, slobode i ljubavi. Na slici Gundulićev san prikazao je pjesnika dok u mašti sniva i sastavlja događaje svoga spjeva. U prvom planu vide se djevojke koje vodi sokolica koja se lijepa i nage kupaju. Iza njegovih su leđa zarobljene varšovske lijepe i mlade sve gospođe pune dike, koje je sokolica zarobila i svezala za obližnja stabla. U srednjem je planu u daljini prikazan prizor zarobljivanja Sunčanice koju iz očeve kuće vode u harem k caru. Najambicioznije svoje djelo Osmana, u koje je uložio toliko svojega pjesničkog žara i invencije, Gundulić nije uspio dovršiti, a k tome su nesretnim stjecajem prilika propala dva pjevanja iz sredine spjeva. Zato nije bio tiskan i izdan štampom sve do 19. stoljeća, ali se zato širio rukopisima. Prvo izdanje je izašlo je 1826. nakon što su propali pokušaji Josipa Završnika i Antuna Mihanovića da se djelo tiska.
30. godina 19. stoljeća hrvatski su preporoditelji Ilirci u Ivanu Gunduliću vidjeli proroka sveslavenske ideje. 1838. u punom sjaju održali su u Akademskoj crkvi Svete Katarine svečane zadušnice povodom 200. obljetnice smrti. Svečani je govor održao pjesnik Pavao Štos, a taj je govor posebno tiskan i dijeljen uzvanicima koji su ispunili crkvu. Prvi veliki izdavački i knjižarski pothvat Iliraca bilo je izdavanje Gundulićeva Osmana. Posao je povjeren Ivanu Mažuraniću koji je napisao dopunu, to jest 14. i 15. pjevanje koje se jezikom i stilom sklada sa cjelinom spjeva. Iako se osjeća i novo romantičarsko vrijeme, ali i klasicizam koji je oblikovao Mažuranićeve pjesničke poglede. Nebesa su knjige od vijeka, gdje svojim prstom višnji piše. Neka vidi tko ga nijeka, čijem duhom stvor saj diše. Nije zaboravljeno ni slovinstvo. O slovinska zemljo lijepa, što sagriješi nebu gori, da te taki udes cijepa i jadom te vječnije mori. Potišteni tvi sinovi, gospodično i njegda u vlasti, izrodi su ili robovi, željni s ovcam travu pasti. Ah, da je proklet tko cjeć vire na svojega reži brata, jer nesreća tvoja izvire samo iz toga kalna blata. Tako Mažuranić. Gundulić ne bi tako bio napisao, ali Mažuranićeva je riječ osobito danas pobudna, kao da se kroz to stoljeće i po ništa nije dogodilo. Mažuranićev je spjev bitno utjecao na stvaranje Mažuranićeva epa Smrt Smailage Čengića, te se Gundulićevska ideja ugradila u živo tkivo novije hrvatske književnosti. Gundulić tako postaje nacionalnim pjesnikom kojega glas odjekuje iz povijesti i u njihovo vrijeme kao poticaj i opomena. Vrhunac je bio sa Arsenijem III. Čarnojevićem, koji će u trenutku kad je nakon zadnje opsade Beča Austrija krenula u silni protunapad, vojska je prodrla čak do Kosova, tada se oslobađaju Slavonija, Lika, kontinentalna Dalmacija i tako dalje. On je na trenutak pomislio da je Osmanskom carstvu došao kraj pa je pristao uz Austriju. Međutim, ratna sreća se okrenula u korist Turaka, Austrijanci se povlače i onda se preko 30.000 obitelji srpskih iz Kosova i tih krajeva povlači zajedno s njim u Srijem i Banat. I time pravoslavna hijerarhija dolazi u Hrvatsku i dobiva od Leopolda, tadašnjega vladara, povlasticu slobodnog raspolaganja svim crkvama istočnog obreda u Hrvatskoj i uopće u Habsburškoj monarhiji. To u situaciji kad već desetljećima u Marči postoji vladika koji priznaje jedinstvo sa katoličkom crkvom. Osmanlijski osvajači koji su iz Azije već duboko zakoračili u Europu našli su se 12. lipnja 1683. s golemom vojnom silom ispred carskog Beča. Turci su vjerovali u uspjeh jer je austrijski dvor bio zaokupljen uređenjem odnosa s ugarskim velikašima i agresivnom politikom francuskog kralja Luja XIV. Na zapadnim granicama Njemačke. Veliki vezir Kara Mustafa vjerovao je da će nakon osvajanja Zlatne jabuke pasti svi europski neprijatelji carstva. Kako je govorio, time će kršćani morati udovoljavati Turcima, dok će on od Venecije učiniti svoju konjušnicu. Osmanlijska vojska koja je stigla pod zidine Beča imala je oko 300.000 vojnika. U prvom naletu grad nije pao, pa su Turci velikom opsadom blokirali austrijsku prijestolnicu. Položaj Beča bio je vrlo težak, jer je za obranu imao tek 20.000 ljudi, a ni bečke utvrde nisu bile spremne za dugotrajnu opsadu. U bitki je poginuo Juraj Križanić, hrvatski svećenik i znameniti panslavisti polihistor. Opkoljeni branitelji grčevito su se borili, očekujući spas od Poljaka i Saksonaca, s kojima je Austrija već prije sklopila savez protiv Turaka.
Kad su snage branitelja već bile na izmaku, u posljednjem trenutku na bojištu se pojavio poljski kralj Jan Sobieski, koji je zapovjedao združenim savezničkim snagama. Turci nisu izdržali iznenadnu navalu poljske konjice i saksonskih pješaka, te su u rujnu 1683. u paničnom bijegu napustili položaje, opsadno topništvo i šatore pune opljačkanog plijena. Turski sultan Mehmet IV. Toliko se razljutio da je zapovjedio beogradskom paši da mu u Carigrad pošalje glavu Kara Mustafe. Sam je počeo skupljati novu vojsku s kojom je nakanio ponovno pod Beč. To se međutim nikada nije dogodilo jer je sultan postao žrtvom dvorske urote, te je svrgnut s vlasti i ubijen. Sjajna kršćanska pobjeda potaknula je Habsburšku monarhiju, Veneciju i Poljsku da uz pomoć pape sklope novi protuturski savez, Svetu ligu. U velikom 15-godišnjem turskom ratu koji je slijedio uz pomoć hrvatskih snaga oslobođena su velika područja Hrvatske, Dalmacije i Ugarske. Poraz Turaka kod Beča označio je početak opadanja Osmanske države, koja je otad stalno uzmicala pred vojnom silom europskih zemalja. Pucnjavom iz topova i mužara na dan Svetog Grgura 12. ožujka zahvalni Požežani sjećaju se i slave svojega junaka, fra Luku i Brešimovića Sokola. Tijekom velikog protuturskog rata poslije opsade Beča, turska je vojska u veljači 1688. zaposjela Brežuljke oko tog lijepog slavonskog grada. Izbjegavajući dugotrajnu i neizvjesnu opsadu, fra Luka je zaključio da nema smisla sjediti prekriženih ruku, nego trebaju prvi napasti Turke. Pod okriljem tmine i magle, u rano jutro na dan Svetog Grgura, taj se fratar s četom hrabrih Požežana primaknuo brijegu Sokolovac, na kojem se utaborila neprijateljska vojska. Razvio se ljuti boj, u kojem su sablje sjevale na sve strane. Turci su izvukli kraći kraj. Glavom bez obzira pobjegli su iz Požege, a hrabrog je fratra car Leopold I zbog junaštva nazvao Sokolom. Sokol Luka poslušao vilu, pa on svlači misničko odilo i oblači od mejda na ruvo, pa on ide ravnijih sokacih i pozivlje što vojevat može. U cjelini Slavonije je nakon 150 godišnje vladavine Turaka oslobođena tek 3 godine poslije, pa je fra Luka odmah organizirao naseljavanje opustošenih krajeva i gradnju crkvi. Kao što je u Slavoniji fra Luka dignuo narodni ustanak za konačno oslobođenje od Turaka, tako je 1689. uz pomoć svećenika Marka Mesića, Banska i Graničarska vojska oslobodila Liku i Krbavu. Njegovi su vojni pohodi utjecali na sudbinu Hrvatske. Pobjedama kod Sente i Petrovaradina, te osvajanjem Beograda, oslobodio je zauvijek Ugarsku i Slavoniju od Turaka. Kraj 17. stoljeća označio je pad moći Osmanskog carstva u našem dijelu Europe. Jedan od najzaslužnijih za takav razvoj događaja bio je najveći vojskovođa svog vremena, princ Eugen Savojski. Samo par mjeseci nakon što je 1697. imenovan vrhovnim zapovjednikom vojske Svetog Rimskog carstva, razbio je Osmanlije u bici kod Sente. Ohrabren pobjedom, okupio je nekoliko tisuća vojnika s kojima je prešao Savu i provalio u Bosnu. Poharavši dolinu rijeke Bosne, nije naišao na jači otpor, te 22. listopada 1697. stigao pred Sarajevo. U glavni grad bosanskog Sandžaka poslao je zastavnika i trubača sa zahtjevom za predaju grada. Nakon što su oni napadnuti, Eugen Savojski idućeg dana pokrenuo je napad i ušao u polupraznu Sarajevo iz kojeg su Turci u bijegu ponijeli najvrijednije stvari. Kako nije bilo više ničeg što se moglo opljačkati, odlučeno je da se grad spali. Bio je to kraj razvoja Sarajeva koje, kako nam je poslije Ivo Andrić pisao, nikada više nije dosegnulo takvu ljepotu. O njoj svjedoče sačuvane slike, putopisi te dnevnik Eugena Savojskog u kojem je opisao grad sa 120 lijepih džamija. U tom dnevniku istaknuto je kako se cijela Bosna vrlo lako mogla zaposjesti da je napad bio pomnije planiran. Princ Eugen povukao se s vojskom istim putem kojim je i ušao u Bosnu, a za njime je otišlo oko 40.000 katolika. Oni su u strahu od osmanske odmazde napustili svoje domove i većinom se nastanili u Slavoniji, dok su se katolici iz ramskog kraja masovno iselili u Dalmaciju.
Nakon tog egzodusa, katolici su postali treća vjerska skupina u Bosni, a na drugo su mjesto iza muslimana došli pravoslavci. Kad Bosna, znači kad se nabraju elementi bosanske državnosti, pa se kaže prvo za narodnih vladara, evo čuo si kako izgledalo za narodnih vladara, onda za vrijeme Turske carevine. Za vrijeme Turske carevine, kad su Turci ušli u Bosnu, oni su nakon 1463. osnovali Sandžakat, a bosanski ejalet ili pašaluk, što je puno veća teritorijalna jedinica, oni ne osnivaju radi toga što poštivaju bosansku državnost, nego to osnivaju nakon što 25.2.1578. Rudolf II. Habsburški daje svom stricu Karlu Štajerskom zapovjedništvo nad Habsburškom vojskom, ovaj utemeljuje utvrđeni grad Karlštad Karlovac, postavlja dobru obrambenu crtu prema Turskoj državi. Tada Turska carevina, kao mudro vođena država, osniva bosanski ejalet, koji nije nikakvo poštivanje bosanske države, nego je to jedna političko-vojna organizacija s ciljem da pruži što bolji otpor kršćanima koji bi se vraćali prema Bosni. A u prilog ovoj tvrdnji ide i sljedeće, što je u tom bosanskom pašaluku ili bosanskom ejaletu bilo i ovo mjesto gdje smo mi ovdje propružen, ali koliko je bilo sloge i ljubavi u bosanskoj postavini između tri vjere. Dakle, prva pobuna Husejna kapetana Gradačevića 1831. druge, pa onda Omer Paša Latas dolazi 20 godina kasnije. Lokalni muslimani se pobune protiv sultana i protiv centralne turske vlasti jer im se ukidaju povlastice. I u dobroj mjeri ih podržavaju i katolici i pravoslavni. Kad se pravoslavni u podnovlju pobune protiv turske vlasti, svi muslimani koji jedan stanu u turske redove izgaze ih u roku dan, dva. Tako da o velikoj ljubavi, o pričama. Bosna je živjela u miru kad je držala pod kontrolom Turska carevina, jer to već više vrijeme nije 1831. Turska carevina umire. Dok je držalo Rimsko carstvo, dok je držala Austro-Ugarska monarhija, a inače Bosna je vrlo nemirna. Jer što? Tu sam i Ban Jelačić je dobio, jer je na svoju ruku, jer dok je bio zapovjednik u Glini, puka u Glini, pukovnik u Glini, preko granice, znači tada je to bio Otomanski imperij, tada je bila turska vojna posada tamo. A nedugo prije toga, Turci su u krvi ugušili pobunu, znači, ovoga Gradaščevića, koji su bosanski muslimani, velikaši, begovi, tražili autonomiju kao što je Srbija dobila. Znači, Srbija dobila autonomiju, Porta im je dala, kad su, znači, koji su bili pravoslavci. Ali kad su muslimani tražili u Bosni, ne da nisu dobili, nego su dobili krvavi odgovor i puno njih je nastradalo i to su bili velika stradanja i bilo je veliko nezadovoljstvo domaćeg stanovništva nasuprot Turske. Znači, i u Bosni su tada bile turske vojne posade. Znači, ne domicilno stanovništvo, nego turske. I dogodio se jedan incident gdje je neko iz te turske vojne posade nekog dječaka ubio sa ove hrvatske granice, gdje je bio Ban Jelačić. On je tražio odgovornost od tog zapovjednika iz te turske posade, on je rekao da ga baš briga. I onda je Ban Jelačić na svoju ruku, nije uopće pitao ni već ni nikoga, svoju vojsku poveo i uništio tu tursku utvrdu, tu jednu posadu, i vratio se natrag u druge granice. Bosanski velikaši, preživjeli, su bili toliko oduševljeni time da su mu poklonili najvrijedniji poklon koji su imali, a to je sablja Damaskije. Znači, sablja Damaskije je kovana u Damasku, samo ime govori, tehnologijom koja se više ne pozna. To je najbolji mač na svijetu ikad napravljen. Znači, one poznate samurajske katane su inferiornije ovom damaskom čeliku. I, eto, bosanski begovi su Banu Jelačiću u znak, eto, jedne zahvalnosti, prijateljstva i, eto, bilo im je drago što eto, njihovi donedavni krvoloci su na taj način jednu lekciju dobili, su mu poklonili tu sablju Damaskiju i konja Emira, rasnog konja uvježbanog za rat, jer tada je u ratovanju na konjima konje trebalo posebno uvježbati do onim uvjetima
topova, pucanja, eksplozija, koji se ne preplašina, da bude discipliniran i da sluša. Dakle, to je onaj konj na trgu Bane Jelačića, na kojem Ban Jelačić jaše, to je ona sablja koju na trgu Bane Jelačića Jelačić drži u ruci, to je ona sablja, nalazi se u Hrvatskom povijesnom muzeju u Zagrebu. A u čemu je ovdje još znakovito? Nedugo nakon toga, nakon što je dobio tu sablju, tog konja, kreće Mađarska revolucija. I Mađari su tada Hrvate smatrali da ne postoje, onda je Lajos Kossuth je govorio ko su to, Hrvatska ne postoji na karti, sve do Mađarska, sve do Rijeke itd. I Ban Jelačić je onda, eto, krenuo protiv tog mađarskog nacionalizma. Ali tko je još krenuo s Banom Jelačićem dalje? Znači, pridružili su mu se dobrovoljci sa hrvatske strane, ali velik broj dobrovoljaca je dolazio i sa bosanske strane. Velik broj. I kako su oni dolazili sa bosanske strane iz Otomanskog imperija, dolazili su svojim nošnjama, uniformama orijentalnog tipa koji su imali. Kad je onda Ban Jelačić sa tom sveukupnom vojskom ušao u Mađarsku, kad su mađarske izvidnice vidjeli kao da među njima u Jelačićevoj vojsci ima, kako su rekli, Turčina, oni su stvarno mislili da je Jelačić sklopio neki vojni savez sa Turskom imperijom i da je više struko jači nego što stvarno je. Znači, to je bio jedan psihološki učinak na Mađare, da je olakšao Banu Jelačiću pobjedu u realno, znači opet, znači realne vojne snage su mu bile slabije, ali znači moral njegov bio veliki, a ovaj neprijateljski bio manji, pogotovo jer je bio ovaj, znači, bosanski element koji je imao turske uniforme, koji je dao jednu drugu sliku koju su oni mislili da je normalno Turska, to nije bilo uključeno nikako, ali evo, to je bio taj psihološki moment. Pa djelomično, mislim, kad je riječ o srbijanskoj imperijalnoj politici, prije svega velikosrpskoj politici, treba opet imati na umu 19. stoljeće i zapravo dva glavna programska dokumenta, to su Načrtanije i Spis Srbi svi svuda Vuka Stefanovića Karadžića. U čemu se razlikuju, šta su, jesu to samo dakle formalne ili sadržajne sličnosti te dvojice ljudi i kako gledate, jer dosta se drugačije čini mi se gleda i dosta se pojednostavljuju ta dvojica ljudi, dakle i programski i sadržajni i svakako u odnosu prema narodima na prostorima bivše Jugoslavije, odnosno na ovim prostorima. U čemu je njihova sličnost, u čemu razlika? Gledajte, razlike su znatne. A obično se pojednostavljeno smatra da je Načrtanije zapravo prva ideološka formulacija velikosrpske politike u odnosu prema hrvatskim zemljama. To baš i nije sasvim tako, s obzirom da je Ilija Garašanin bio ministar unutarnjih poslova tadašnje autonomne kneževine Srbije, koja je još uvijek formalno pod turskim suverenitetom, koja tek traži svoj životni prostor. I on, kada čitate Načrtanije, vrlo jasno navodi zemlje koje bi trebale ući u sastav proširene srpske države, a osnovno pitanje je bilo, hoće li Osmansko carstvo opstati ili će propasti? Polazište je bilo da će ono propasti i da bi umjesto njega trebala nastati srpska država. I u Načrtaniju stoji da bi ta srpska država koja će zamijeniti, naslijediti Osmansko carstvo, trebala uz Srbiju obuhvatiti Bosnu i Hercegovinu, dakle Crnu Goru, Bugarsku, Staru Srbiju, odnosno Sandžak, dio Kosova i to, i da bi ona trebala imati izlaz na more svakako, ali kod Ulcinja, dakle dolje kod preko Skadarskog jezera, ne preko Dalmacije. U Načrtaniju se tadašnja trojednica, Dalmacija, Hrvatska i Slavonija, gotovo i ne spominje. Vrlo malo ima nešto usput se govori o Srijemu, Bačkoj i Banatu. Srijem je tada državnopravno bio dio Hrvatske, ali Garašanin je bio duboko svjestan te osmansko-habsburške granice i on tu imperijalnu granicu ne prelazi. On nastoji ono što je u tom trenutku dio Osmanskog carstva u budućnosti zamijeniti pojmom srpstva. Tako je, srpskom državom. Garašanin govori o Bošnjacima, Muhamedancima, Bošnjacima, pravoslavcima, ortodoksima i odnosno pravoslavcima i Bošnjacima katoličke vjere. Ja sad po vašem Garašaninu mogu da nazivam, da mogu da kažem, ali neću, ne želim da vrijeđam nikoga. Ja mogu da kažem da su u Bosni Srbi zapravo nisu Srbi, nego su Bošnjaci pravoslavne vjere. Jer je tako napisao... A mnogi su to htjeli da sam Bošnjak. Okej. Ja sam Bošnjak, to je moja zavičajna pripadnost.
Dođem sam u Sarajevo, u centru Sarajeva. U opštini centar. A opet i ne smeta da si Srbin, i veći od nas. Vidite, i veći sam Srbin od svih vas, ali kad mi neko kaže da sam Bošnjak, ni to mi ne smeta. Hajmo. Tako je. Vuk Karadžić polazi od sasvim drugih pretpostavki. On polazi od filoloških kriterija, kulturoloških, i on kaže da svagdje ondje gdje žive Štokavci, da su to Srbi, a Štokavaca je bilo mnogo i među Hrvatima, kao što ih i danas ima, danas je to ostalo Štokavica i osnova standardnog jezika. Kajkavce je pribrojio Slovencima, a jedino je Čakavce smatrao ostacima starih porfirogenetovih Hrvata iz doba doseljenja. Drugim riječima, on se nije obazirao na postojeće imperijalne granice i odnose moći, nego je on upotrijebio sasvim drugi kriterij, i taj zapravo njegov spis Srbi svi svuda jest prva jasna formulacija koja duboko zaseže i u hrvatske zemlje, odnosno u onaj prostor koji je danas dio Republike Hrvatske. I to treba imati na umu. A druga je stvar što je onda u 19. stoljeću, kad se stvaraju moderne nacije, i Hrvatska i Srpska i ostale, onda one onda apsorbiraju te različite skupine, pa tako Vlasi postaju Srbi, a Bunjevci postaju Hrvati, barem oni koji su došli u hrvatske krajeve. Isto tako u to vrijeme, i često puta se u izvorima spominju, nazivaju kao katolički Vlasi, jer su se od Vlaha razlikovali više po vjeri nego po načinu života. Nakon što je u lipnju 1875. u Bosni i Hercegovini, pograničnom i najugroženijem turskom pašaluku, izbio ustanak hercegovačkih Hrvata pod vodstvom Don Ivana Musića, koji je imao socijalno, slobodilačko i nacionalno obilježje, 9. srpnja 1875. buknula je pobuna Srba na brdu Gradac, nedaleko od Nevesinja u Hercegovini, nakon napada Hajduka pod vodstvom Pere Tunguza na tursku karavanu u Bišini. Sukob Turaka s naoružanim seljacima Jovana Gutića na brdu Gradac postao je poznat kao Nevesinska puška i označit će početak općeg ustanka u cijeloj Hercegovini. Potkraj kolovoza u cjelodnevnoj borbi ustanici su skršili otpor osmanske posade i osvojili Nevesinje. Ustanak se brzo širio i poslije mjesec dana buknuo je i u Bosanskoj krajini. U Bosnu su nagrnuli i mnogi Hrvati i Slovenci, pa čak i neki talijanski garibaldinci, koji su bili uvjereni da je na pomolu veliko buđenje južnih Slavena. U nekoliko bojeva ustanici su odnijeli pobjede, najveću na Muratovici, gdje su Turci izgubili preko 1000 ljudi. Ustanak je digao na noge i cijelu Europu. U rat na ustaničkoj strani ušle su Kneževina Srbija i Kneževina Crna Gora, te sljedeće godine i Rusija, kako bi spasila poraženu Srbiju. Tijekom ustanka iz Bosne i Hercegovine izbjeglo je više od 100.000 ljudi. U južnoslavenskim gradovima organizira se pomoć ustanicima, pa tako Beograd, Novi Sad, Zagreb, Trst, Dubrovnik i Cetinje osnivaju odbore za pomoć. Velikim hercegovačkim ustankom počela je istočna kriza i konačno rješavanje istočnog pitanja. Osmansko carstvo slomilo je ustanak, ali je bilo vojnički poraženo od Rusije i moralo pristati na mir u San Stefanu, a zatim i na novi mirovni kongres u Berlinu 1878. Crna Gora i Srbija dobile su nezavisnost i određena teritorijalna proširenja, a Bosna i Hercegovina je predana na upravu Austro-Ugarskoj. Zanimljivo je da je hercegovački ustanak inicirao osnivanje prve organizacije Crvenog križa u Hrvatskoj. U listopadu 1878. u Zadru je osnovana Domoljubna zadruga Dalmatinska od gospođa na potporu ranjenim i bolesnim vojnicima. Na temelju odluke Berlinskog kongresa velikih sila, Austro-Ugarska je vojska 29. srpnja 1878. počela zaposjedati tursku pokrajinu Bosnu i Hercegovinu. Iz početka se činilo da će to biti laka operacija, ali je zbog muslimanskog otpora došlo do pravog rata, u kojem je na posljedku sudjelovalo 150.000 austro-ugarskih vojnika. Među njima su bile i mnoge hrvatske čete, a prvi put se u bojevima okušalo i hrvatsko domobranstvo. Okupaciji Bosne i Hercegovine prethodili su mnogi događaji. Od kršćanskog ustanka protiv turske vlasti, preko srpskog i crnogorskog uplitanja u tamošnje prilike, do rusko-turskog rata, u kojem je onemoćalo tursko carstvo pretrpjelo vojni slom. No, velike sile nisu dopustile Rusiji da sama kroji balkanske granice.
pa je Berlinski kongres uz ostalo dao pravo Austro-Ugarskoj da okupira Bosnu i Hercegovinu, koja je i dalje ostala pod sultanovim suverenitetom. Borbe u Bosni i Hercegovini vodile su se sve do listopada, kada je u Sarajevu ustrojena prva zemaljska vlada na čelu sa zapovjednikom vojnog pohoda podmaršalom Josipom Filipovićem. Hrvatski je sabor već u rujnu kralju uputio adresu u kojoj je tražio da se ustroj zadobivene pokrajine malo pomalo tako udesi kako bi se s vremenom mogao pripojiti na ustroj Kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije. No, zbog straha od ujedinjenja hrvatskih zemalja u monarhiji, Mađari su uspjeli Beč nagovoriti na zajedničku austro-ugarsku upravu. Podmaršal Filipović brzo je smijenjen jer je zagovarao hrvatska stajališta. Vrhovna civilna uprava predana je zajedničkom ministru financija koji je redovito bio Mađar. Godine 1908. Austro-Ugarska je anektirala Bosnu i Hercegovinu, što je izazvalo međunarodnu krizu, a posebno otpor velikosrpske politike koja ju je stalno svojatala. ...u Bosni, jer je ona vrlo važna. 1878. Austro-Ugarska je po mandatu velikih sila na Berlinskom kongresu preuzela upravu Bosne i Hercegovine. Ušla je tamo s vojskom, ugušila je otpor lokalnog muslimanskog stanovništva i preuzela upravu. S tim da je Bosna i Hercegovina po međunarodnom pravu i dalje ostala dio Osmanskog carstva i zbog toga je 30 godina kasnije trebala aneksija, inače bi bila nepotrebna. Hrvatski sabor koji se sastaje u jeku toga pohoda austrijske vojske u kojoj su i mnogi Hrvati u Bosnu i Hercegovinu šalje jednu adresu Franji Josipu, u kojem preporuča da se ustroj za dobivene pokrajine uredi, kako tamo piše, malo pomalo tako, da se ta pokrajina može sjediniti sa hrvatskim zemljama, a time i sa zemljama Ugarske krune, pozivajući se na povijesno pravo, jer su hrvatski i ugarski kraljevi u srednjem vijeku bili reges rame, odnosno kraljevi Bosne, jel te? Osim toga, u srednjem vijeku je i dobar dio onoga što je današnja Bosna i Hercegovina zapravo Hrvatsko kraljevstvo. Ne? U Bihaću zasjedaju hrvatski sabori u srednjem vijeku i tako dalje. Kad je ta adresa stigla Franji Josipu, onda je on odgovorio ukorom, rekavši da je Hrvatski sabor prekoračio svoje kompetencije, da je to vanjsko-političko pitanje, a da je Hrvatski sabor pokrajinski sabor koji nema ingerencije u vanjskoj politici. I sad ja sam malo to istraživao, intrigiralo me je, da li su ljudi koji su sjedili tada u Hrvatskom saboru, a u 19. stoljeću kad čitate saborske govore, to su čitave znanstvene rasprave, da li su ti ljudi bili baš tako politički nepismeni da to nisu znali? I naravno, ustanovio sam da nisu. Jer su se oni pozvali na krunidbenu zavjernicu ili prisegu koju je Franjo Josip položio 10 godina ranije kad se krunio za ugarskog i hrvatskog kralja, u kojoj on prisiže da će sve one zemlje koje su nekada bile zemlje ugarske i hrvatske krune vratiti tim zemljama ako budu zadobivene. Dakle, Hrvatski sabor je podsjetio tadašnjega hrvatskog kralja na obvezu na koju je on prisegnuo kad se kruni. E, naravno da se to tada nije moglo provesti zbog ovoga dualiteta Austro-Ugarska uprava, to je tadašnja međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini i međunarodno pravni položaj Bosne i Hercegovine. I onda dolazi koje novo razdoblje u kojem Srbi u Hrvatskoj bivaju favorizirani. Zašto? Zbog odnosa između tadašnje Srbije i Austro-Ugarske. Naime, na tom istom Berlinskom kongresu 1878. kada je odlučeno da Austro-Ugarska preuzme upravu Bosne i Hercegovine, Srbija je dobila međunarodno priznanje svoje nezavisnosti. Zagovorom austrijske diplomacije, a ne ruske, na koju se srpska politika tradicionalno slanjala, iz jednostavnog razloga što je Rusija u tom trenutku podržala stvaranje Bugarske države, a po velikosrpskom projektu na Čertaniju Bugarska je trebala ući u zonu proširene Srbije. I budući da je srpska politika tadašnje dinastije Obrenovića
okrenula se austrijskom zagovoru da bi dobila međunarodno priznanje, jasno da je onda ušla u jedan, rekli bismo danas, vazalni odnos prema monarhiji i sve do državnog udara u Beogradu 1903. ta politika se neće mijenjati, a tu su politiku onda slijedili i Srbi u Hrvatskoj. Evo, kaže, unuče došlo kod dede, jel ne? Iza Reša. E, dobro. Ovdje u Zubeta, jel tako? A recite meni, je li lijepo ovdje u Zubetima? Jel bolje, jel bolje nego u Varešu? Pa nekako mi dođe ko na visoravnje Zubet, a Varešu u dolini. Zavisi od perioda, jel? Ja. Kako se vi zovete, gospodine? Rasim Hrvat. Rasim Hrvat. I, znači, vi ste... Faktički ovdje najviše vas ima Hrvat, je li tako? Pa jesu sam smanj. Familj. Pa da, ali ja sam. Ja. Većinski. Pa većinski, da, dobro, u redu, ovaj, kako se zove, je li ovo bošnjačko selo ili ima i bošnjačko selo? Ja, bilo je po periferiji, vamo nekoliko sam. Da. Kako ste vi, gospodine? Dobre, kako ste vi, gospodine? Što ima kod vas? Evo, pomalo. Kaka je situacija? Jeste i vi iz familije Hrvat? Jesam. Svaka čast, ovdje. Kompletne Zubeti, familija Hrvat, jel' tako? O, ja ovaj gornji dio sela je već sve familija. Ali ipak Bošnjaci. Bošnjaci, ja. Tako je, bravo.
oni na neki način uzimaju naziv katolika i pravoslavnih Bosanaca. Jer je to bilo poslije. Oni su htjeli da stvore simetriju prema Srbima i ovaj. Oni imaju naziv za vjeru, pravoslavci Srbi, katolici Hrvati, e sad i mi muslimani, Bošnjaci. I onda su zagrebili. Ja sam napisao jednom, da li se iko od ovih Bošnjaka sjetio da time vrijeđate svoje pretke? Kao da ste rekao, vaši preci nisu znali 400 godina kako se zovu. E sad ćemo mi njih naučiti. Oni su u grobu, ali oni su sebe zvali bosanski muslimani. Vi se niste, ja ću vam reći šta ste. Bumerang je to što su nadjeli sebi ime Bošnjak, a hoće da je jezik bosanski. Tako da kad je ujedinjenje izvršeno, nije bilo jasno ko šta želi i kako ta zajednička država treba da izgleda. I već na prvom koraku donošenju Ustava, koji je najzad donet 1921. videle su se te dubinske razlike. A taj Ustav je trebalo i zamišljen je kao Ustav koji stvara jedinstven nacionalni identitet svih Jugoslovena, takozvano integralno jugoslovenstvo. Ono se završilo totalnim neuspehom. Na četiri izborna ciklusa 20. godina, 23., 25. i 27. godine, stranke su se predstavljale gotovo isključivo kao eksponenti određenih etničkih zajednica. Skoro svi Hrvati su glasali za glavnu hrvatsku stranku, Srbi su glasali za svoje tri stranke, Slovenci za svoju stranku, muslimani za svoju i tako dalje. Nijedna politička stranka nije uspela da prekorači te etničke granice, bez obzira na to što su neke, na prvom mjestu Demokratska stranka, novoformirana posle ujedinjenja, pokušala u tome da uspe, ali nije. Ideja jedinstvene Jugoslavije se srušila već 39. godine stvaranjem Banovine Hrvatske, dakle jedne teritorije sa većinskim hrvatskim stanovništvom kao korpus separatum, dakle kao izdvojeno telo, politički organizovano sa vrlo labavom vezom sa centralnom vlašću i priznanjem samo autoriteta monarha, koga u tom trenutku praktično nije ni bilo jer je bio maloletan, i vladalo namesništvo, našta na taj sporazum takozvani Cvetković-Maček i formiranju Banovine Hrvatske naravno reaguju u Srbiji zahtevom za formiranje srpske zajednice i tako se ušlo u rat. Kad govorimo o misiji u Sarajevu za bajbučke žrtve, pa šta je, to, kao da smo mi ludi, pa šta se prave ti Bošnjaci, muslimani, blesavi? Pa 41. godine je 50% hrvatske vojnice ustaša su bili muslimani. Tako je. Ako je bilo svega, onda su i oni u tome svemu sudjelovali. Dakle, ta zdavnobihska Bosna i Hercegovina, koja je uzeta, čiji datum je uzet kao dan državnosti Bosne i Hercegovine. Točno je. Da je prvi zaključak bio da Bosna i Hercegovina nije ni hrvatska, ni srpska, ni muslimanska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Ali isto tako rečeno. Da ta Bosna i Hercegovina je vezivno nikakva nova država, novi narod, nego je to vezivno tkivo bratske Jugoslavije. Također je rečeno da postoji velika opasnost, ali se to ne smije nikako dozvoliti, da se stvara neka nova bosanska nacionalnost. Jer će ta nužno biti antisrpska i antihrvatska. To je u odlukama Zavnobiha. Pa to je nešto što se najviše kosi sa aktualnom bošnjačkom politikom. Pa ljudi moji, dozovite se pameti. Veličaš ovaj datum. A temeljna odluka tog događaja je da ne smije nastati bosanska nacija. A na čemu danas bošnjačko-muslimanski politički vrh
najviše i najintenzivnije radi. Koji čak tom odlukom Zavnobiha nisu dobili pravo naroda, nego su bili nacionalna manjina. Jah, takav ti je Turčin. Sjeci ga na parče i posljednji komad tijela gamiže i kreće se u istom smjeru u kom bi se živ i cio Turčin kretao. A kršteno čeljade je kao čaša, takneš ga jednom, on pršte u komade i nikad se više ne sastavi. Pazite, samo promenite sljedeću rečenicu. Jah, takva ti je muslimanska Bosna. Sjeci je na parče i samo goražde gamiše i kreće se u istom smjeru u kome se kreće cijela Bosna. To je poruka koju nam je Andrić uputio. Tek 1968. godine u petom mjesecu, nešto je počelo u prvom petom mjesecu, bosanski muslimani dobivaju pravo i priliku se nacionalno izjasniti i izraziti. Kod nas nije pitanje, po mom mišljenju, zašto se Jugoslavija raspala, ne morala da se raspala. Jer unutrašnje kohezije nije bilo. Najviše na jednom jedinom popisu u Titovoj Jugoslaviji su građani te zemlje mogli da se izjašnjavaju kao Jugosloveni i tad se izjasnilo 6%. Pa ne može da postoji Jugoslavija da nema Jugoslovena. To je toliko elementarno. Ali 70. i 80. godina svi muslimanski intelektualci koji su pisali o nacionalnom pitanju objašnjavali su zašto termin Bošnjak nije adekvatan, a zašto je adekvatan termin musliman. Naprimjer, Kasim Suljević ogromnu knjigu, ja mislim deblju od ove muftine, i većeg formata objavio je Zbornik radova, u kome je to knjiga se zove Nacionalnost muslimana. Pa Muhamed Hadži Ahić, pa Ati Purivaca, pa Muhamed Filipović, pa svi koji su pisali na tu temu, Nijaz Duraković, pa čak i Hamdija Pozderac, nije on lično pisao, ali su pisali pametni ljudi, knjiga izdata po njegovom imenu, mislim da je Muhamed Filipović najviše pisao. Ali muslimani to razumu, ako je sloboda religije dozvoljena, onda je dozvoljena i sloboda za islam. A sloboda za islam jeste da se ostvari pravni poredak. A jedan od najvećih islamskih mislilaca 20. veka, Sejd Abulal al-Mevdudi, kaže ovako, pazite, ali islam nije ime za religiju. Islam je revolucionarna ideologija i program koji treba da promeni društveni poredak čitavog sveta. A musliman je naziv Međunarodne revolucionarne partije koji treba da sprovede u delo tu ideologiju, a džihad je sredstvo kojim se ta Međunarodna revolucionarna partija služi da bi ostvarila ciljeve islama. Kao što vidite, potpuno suprotna priča. Evropejci pod religijom svakom, i islamskom, i budističkom, i hinduističkom, podrazumeve ono što je hrišćanstvo. Muslimani kažu odlično, mi smo religija, onda kažu pa mi nismo religija, mi smo u stvari politička partija. Asaf Duraković, vrhunski intelektualac, je napisao, jer su mu četnici zaklali dvije sestre njegove, je napisao: neću nano rujna vina, ni kavane gdje se vino pije. Francetića hoću nano, Francetića i legije, pa nek vide psine kako bježe preko Drine, kada vide u na fesu kako im se gaće tresu. Eto.
I Bosna i Hercegovina je zapravo imala tu ulogu da onemogući eventualni kasniji raspad Jugoslavije. I to se vidjelo iz tamo krajem 90-ih, krajem 80-ih i početkom 1990-ih i 90-ih godina uopće u brojnim raspravama, teorijama. Mnogi od ljudi koji znaju politiku rekli su recimo kako Jugoslaviju još jednom Bosna i Hercegovina održava, da nije Bosna i Hercegovina, raspala bi se preko noći i slično. Dakle, to je bilo jasno i Bosna i Hercegovina je cijelo to vrijeme figurirala kao nekakva vrsta Jugoslavije u malom, kako su je od milja zvali. Kad se sjetimo zastave Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, onda trebamo znati da je to bila velika partijska zastava, crvena, sa malom jugoslavenskom zastavom u gornjem lijevom kutu. Ta simbolika jasno pokazuje što je bila Bosna i Hercegovina.